To je ono što pokušavam reći fitness ekipi. Nije sve zbranje kalorija i jan kroz jan. šta si unio, to je to, to je ostalo. Nisam i ja taj koji prodaje ketozu, nego ketoza govori samo za sebe. Tako mi nismo pretili zato li puno jedemo, mi smo pretili zato da nam je inzulin konstantno visok i mi ne možemo sagoriti masne naslage u našem tijelu. Povišeni krni šećer je toksičan i smrtonosan za tijelo. To je stanje u kojem libido je nula, erekcije nije bilo, menstruacija nije bilo, to je stanje u kojem tijelo sustavno umire. Znači, sagorijevanje masti nije ni isto što je gubitak masti. Masa ljudi koja uopće nije u ketozi, niti je čula za ketozu, po noći je u ketozi. Jetra je jedini multivitamin koji će vam ikad Ne jedem povrće, vlakna, ništa tako. Od sve, zato jer smatram da u povrću nema ništa što na našem tijelu treba. A da nema u mesu, mlijeku, jajima i ribi to je najbolji autoritet po pitanju fitness i healthy nutritiona na svijetu trenutno. Formalna struktura edu... obrazovanja bi bila prespora za mene. Evo, otvoreno ću reći deklaracije, po zakonu mogu da vi imat odstupanje od 15%, nerijetko će imat i do 35%. kao što mnogi od vas već znaju, veliki sam zagovornik prevencije umjesto liječenja i zato mi je izuzetno drago što vam danas mogu predstaviti našeg novog partnera, Ani Bajom. Ani Bajom je hrvatski startup koji se bavi preventivnom medicinom budućnosti. Oni žele pomoći da poboljšate svoje zdravlje dajući vam personalizirane preporuke i proizvode za poboljšanje vaše probave, odnosno vašeg crijevnog mikrobioma. To postižu pomoću dva testa, age test i belly test, i aplikacije koje prati vaše navike i raspoloženja. A korištenje vaših informacija koje mu dajete uči od vas i za vas stvara personalizirani paket napitaka koji je vama potreban. Anibajom također ima i pretplatu na napitke koji dolaze direktno na vašu adresu. A ako koristite link u opisu ili promo kod HumanLab, ostvarit ćete 20% popusta na mikronapitke i 10% popusta na sve testove. Drago mi je što vam mogu ponuditi ovu priliku da poboljšate svoje zdravlje i iskoristite popust od 20% korištenjem linka u opisu ili koda HumanLab sve zajedno i velikim slojima. Ja u novu godinu ulazim sa svježim testovima i donosim vama informacije iz prve ruke kako budu stizali rezultati, a vas još jednom pozivam da mi se pridružite i uz to ostvarite najveći popus dostupan za njihove proizvode. Ja sam Marko Sinovčić, magister ekonomije i kad gledaš iz te prizme, ja sam osnivač firme Food Beyonders koja se bavi proizvodnjom zdrave hrane i fitness i health coachingom. Zdrava hrana je specifična po tome jer sam kreator prvih hrvatskih i na ovom dijelu Europe proteinskih pločica za ketozu i diabetičare. Iz druge strane sam certificirani fitness i health coach sa instituta Meno Henselmans, tako da tu pokrivam fitness coaching, ali se puno više fokusiram na upravo ketozu, diabetičare i neku sponu između medicine, nutricionizma i fitnessa. Jer kao neki fitness entuzijast, sam već deset godina u bodybuildingu i razumijem industriju fitnessa. A s druge strane vidim određene nedostatke u komunikaciji između ta tri kanale, nekako sam pokušao naći tu svoju središnju poziciju. S time da nisam ja taj koji prodaje te barve, nek da ti barve govore sami za sebe. S time da nisam i ja taj koji prodaje ketozu, nego ketoza govori samo za sebe. Tako da namjerno i pokušavam distancirati sebe od samog brenda, u smislu od toga šta Proizvod treba reći ili informacije koje dijelim. Ja po toga Instagram, taj sve, ono, uopće ne vidiš nužno mene i te stvari. Znači, ja sam danas, baš prije ovog razgovora, vidio jednu objavu na Instagramu u kojoj se govori o tome kako se danas treneri i oni ljudi koji provode planiranje i programiranje treninga drugim osobama. Znači, ono, da fitness treneri generalno znači kako god se oni definirali da uh, se oni petljaju previše gdje im nije mjesto mm -hmm. u smislu da se bave poslom liječnika, da se bave poslom mm -hmm. nutricionizma, da se bave poslom radnih terapeuta i raznih drugih terapeuta. Yes. Sada ti mene reci što ti misliš o tome kao osoba koja nisi kineziolog, no. nisi završio nutricionist da. nutricionističku školu u, u vidu konvencionalnog obrazovanja nemaš diplomu iza toga koja tebi garantira da se ti možeš time baviti bez da tebi neko može reći da se ti ne možeš time baviti da kako se ti na, snalaziš u tim nekim situacijama gdje te ljudi možda na neki način propitkuju tvoju mhm. sposobnost jel? da e, mogu govoriti za svoje ime, ne mogu ono za sve, ali imao sam u startu to razmišljanje e, Moram reći da Meno Hanselmans, ako ćeš ikad googlat njega, to je najbolji autoritet po pitanju fitness i healthy nutritiona na svijetu trenutno. Dosta fitness trenera će govorit o precision nutritionu, međutim to je jedan mainstream seminar. Ja nemam ništa protiv svake education, je dobar education, ali Meno Hanselman ulazi jako, jako deep dive. I kad sam stao i pokretao u svoju karijeru iz korporativne u ovo, ja sam, ja sam, za sebe htio znat, jedna, možda ćemo pričati o tome kako je sve okrenulo, ali ja sam zbog sebe htio znat, išao na najbolje mjesto na sam source stvari. Tako da, Meno Henselmans ima svoj tim stručnjaka koji radi research review. On sam uči fitness coaching za druge trenere i sam je u fitnessu. Imam druge mentore, imaš Dati skazaria on ti je Harvard doktor koji fokusira se isključivo na uh, ovaj Hashimoto i na autoimune bolesti što je usko vezano s ketozom. Tako da, ja, ono što sam ja gledao za sebe je da formalna struktura edu... obrazovanja bi bila prespora za mene. U jednom trenutku sam razmišljao ću pet godina sad provesti da učim medicinu, sam da mogu reći ja sam doktor pa me slušaj. I to mi je bilo onako ne. U nekom trenutku će ljudi čuti informaciju, neće povezivati mene sa informacijom, ja sam samo trenutno hrpa mesa sa ustima koja komunicira riječi. Ja nisam bitan, bitna informacija koju će čuti, ti sudi dalje. I kad sam odlučio tako preokrenut ploču, Uh, nisam se uopće fokusirao na to kad neko mene pita koja sam, redovno se desi jesi li ti nutricionist nisam, ali informacija koju ja dajem je research science, ti sad vidi dalje li hoćeš propitkivati znanost, što trebaš po mojemu ali nisam nužno uh, fan titula i kroz svoju povijest sam vidio gdje nas te titule mogu uh, ograničiti. i upravo tu i vidim svoju poziciju da nas spajam ne da se ja sad držim nužno jednog od tih kampova tak da moj poziv svima koji imaju titule bi bio to ti je i zatvor i temelj i svima koji nemaju titule to ti je i prostor i challenge. Tako da to je sam papir. Evo recimo ja imam magister iz ekonomije blage veze ne bi znao kako ostvariti, osnovati biznis da nisam radio prije toga korporacijama. I isto tako danas pojavam kriptovaluta i nekom strujom misli u drugom smjeru sam svjestan da sve što su mene učili na faksu je pogrešno fundamentalno ja sam prvi koji će to reći tako da titula je papir jako puno ljudi neke od njih ti znaš koji su bili u ovom podcastu, apsolutno nemaju nikakvog obrazovanja u vidu konvencionalnog obrazovanja u područjima u kojima rade i uspješni su mm -hmm. ja mislim da su oni upravo zato iskočili iz mase i da mnogima to smeta mm -hmm. iz razloga zato što su oni po nečem posebni i ljudi gledaju ono što je drugačije ljudima će prije za oko zapet ono što je drugačije e sad ta osoba ista može i siguran sam da radi jako puno grešaka koje su mm -hmm. u samom startu zbog svog neobrazovanja u konvencionalnom smislu mm -hmm. uh, krivo otišli u samom startu i tu rade možda pogrešku. I zato ja bi umjesto da ljudi budu ogorčeni koji su završili kineziologiju i nutricionizam, umjesto da budu ogorčeni bi trebali biti apsolutno sretni zato što oni imaju čvrsto postavljene temelje i imaju a, široku sliku o temi o kojoj govore i nisu morali tražiti već su dobili ciljano znanje koje su htjeli. I sad, ako si ti ostao zatvoren na temelju toga i promoviraš samo to, moraš znati da si ti još jedan u nizu istih osoba sa istim znanjima koje, si i koje imaju svi koji su završili tu školu. A ako ti ne želiš napraviti nešto da bi iskočio iz mase, zauvijek ćeš ostati u tom kalupu. I nema ništa loše u tom kalupu, jer je mnoga, mnoga, mnogi poslovi, zahtijevaju da ti budeš takav iz razloga zato što ćeš raditi nešto repetativno ali ne donosiš nikakvu dodatnu vrijednost to je kao rad na traci ja mislim da takvi ljudi bi se trebali smjestiti na takvu poziciju i trebali bi razmišljati na takav način da ili su isti kao i svi drugi ili će poduzeti nešto po tom pitanju i ono što si ti rekao je da takvi ljudi koji, kao što si i ti imaju samo veću slobodu da odu u nekom drugom smjeru koje je možda povezano s time ali nije isključivo ono što se promovira u tom svijetu znači ti si u fitnesu u treningu u prehrani ali si dao nekakav svoj opseg znanja koje si stjecao i koje dalje stječeš da. i mislim da je tu velika prilika za sve da jednostavno potraže svoj nekakav govor Mm. ili nekakav javni nastup u području u kojem oni zaista jesu stručnjaci. Mm. Da. Kako je nastao Food Beyonders? Um, ovo sve dok si govorio mi je zvonilo neke stvari. Jer recimo netko ko vidi samo površno će reći ja sam napravio firmu koja proizvodi proteinske pločice, pa mi je u interesu gurati ketozu. Ali u realnosti je priča obrnuta. Ja sam proizvao proteinske pločice nakon što sam se uvjerio u ketozu i vidio da nema trenutno odnosno nema ponude takvih proizvoda. Korak iza. Znači ja sam uvijek bio fitness entuzijast, uvijek sam volio um, teretanu, trening, sve je krenulo iz nekih ego nedostatak, odnosno fiška ega i manjka sam naravno. Ali isto tako imao sam povišen krvni tlak. Nisam znao zašto. Ja sam uvijek bio ono, cijeli život fizički aktivan nije bilo razloga zašto imati visok krvni tlak. Meni su dali tad dijagnozu simptom bijele kute, a to je ti zapravo nemaš visok krvni tlak, ali kad vidiš nas doktore, tebi se krvni tlak digne. Pa sam nosio onaj holter, ispostavilo se da je cijeli dan tlak, povišen čim se ja ustanem, imam neku razinu anksioznosti, pa smo tu krenuli neke psihološke priče. Meni je to sve bilo na kraju i rezultiralo time da sam trebao uzeti beta blokere, kao ovo će ti smanjiti tlak, pod minus potencijalni da ćeš biti uh, sterilan, ali o tom potom, kad sam ja bio u 20. ima, meni je to bilo na ok, ne planiram imati sad djecu, ali danas u retrospektivi se mislim, Isuse Bože, ja s tih 20 nisam kompetentan donijeti odluku za svoje tijelo zapravo. I da se vratim, znači moja karijera je išla u nekom korporativnom smjeru i uspješno, faga uspješnu karijeru. Može, ja. uspješnu korporativnu karijeru sam imao, ali sam uvijek zadržavao taj, taj, aspekt fitnessa. Pokušao sam menedžirati trening i karijeru, trening karijera i jedino što sam mogao je jutro prije posla, 6. jutro trening, tako da ja stignem na posao jer sam znao da ću radit daleko poslije 5-6 popodne i onda nikad nisam znao kada ću trenirat. I u tom cijelom periodu ja sam pokušavao naravno i zdravo jest, nosio sam si hranu, ovo ono i pošto volim slatko, gurman sam i naučio sam se kroz onaj tipični fitness put pripremati zdrave slastice, proteinske deserte i to, počeo sam to raditi na poslu što je izazvalo interes ljudi. I tako sam u jednom trenutku rekao, znaš šta, mene to zanima, meni je to passion, karijera ovaj je super, ali me mentalno, duševno troši. Ajde onako, u slobodno vrijeme, vikendom, ja ću početi kemija s nekim proteinskim pločicama i daću to ljudima na poslu. I tako je krenulo. I u tom periodu, ja i moja tadašnja cura, smo full fitnessu, full hrani, ona je imala svoju autoimunu bolest, Hashimoto. I mi smo skupa otišli na par pregleda i tamo smo dobili Doslovce je dijagnozu kao to nije izlječivo, možemo pit, imaš tablete koje će ti usporiti to propadanje, u jednom trenutku to propadanje više ne možemo zaustaviti, u tom trenutku ti maknemo štitnjaču i do kraja života ti si na hormonalnoj terapiji. I meni kao totalnom laiku i fitness liku je bilo čekaj, pa koja je razlika između toga da cura dobije hormonalne terapije i toga da ja uzimam testosteron u teretani i na steroidima sam. Ista je logika, ista je razlika, ista je, ista je analogija. Ja sam tada počeo propitkivati doktora zašto, zašto je došlo do tog stanja. Mi smo dvoje zdravih, aktivnih ljudi koji ima uvjete da se omogući bilo što što treba, da znamo da smo pokrili baze. Što je uzrok? Nije se znalo. Ja kak sam tako počeo propitkivati sve više ovoga, u jednom trenutku doktor je rekao um, naljutio se, jel? Ja sam bio naravno strastven, je to osoba koju volim. I ovoga, um, Sjećam se da sam u jednom trenutku je bilo spomenuto da ne smijemo pit proteina, jer proteini uzrokuju neke probleme, emtor i ta priča. I meni je to tad, mi je mozak bio, ok, ovo nema nikakvog smisla i tak smo izašli van. Ja sam rekao, znaš šta, ljubavi, ja ću proguglat za sebe. I tad mi je pala prvi put na, ono, na stol ketogena prehrana. Jako tipični fitness lik, ja, ketoza i mišići nema šanse, ja nikad ne mogu bez ugljikohidrata itd. itd. Ali sam znao da moja cura neće moći to sama. I rekao sam ono, bit će jedan dan lijepa priča, ljubav prije nego mišići i probat ću radi nje u ketozu. I probao sam sa njom i nikad nisam pogledao nazad. A ovi proteinski barovi koje sam u vremenu radio su samo dobili oblik, pa čekaj, pa nema ni jedan keto bar. I tako je cijela, cijela priča ketoze krenula. Danas je to završilo još većem ekstremu, to je taj karnivor smjer koji... Ja mislim da on uvijek išao u sketozu, samo kak, kak jedan trend dođe i drugi otpadne, taj karnivor se uvijek drži sa strane, jer ništa ne pokušavaju glumiti, pokušavaju biti zapravo zatvoreni za sebe, jer jako ekstremno i čudno i ljudi to drže u, u, sva četiri zida, ali uvijek je postojao. I to za zapravo oblik ketoze na neki način. Kada ne znam, možda sam na široko išao, ali tak je nekako priča cijelim putem išla i to je razlog zašto sam i dalje strastven. I vidio sam na sebi promjene, apropo onog kako sam krenuo s krvnim tlakom, u roku dva tjedna mi je krvni tlak se vratio u normalu, imaš na web sajtu krvne nalaze. Nikad više ga nisam mogao dići iznad 180. Nikad. Odnosno 120 sa 80, pardon. Nikad. Uh, cura je rješila Hashimoto šest mjeseci, antitijela na nula. Kak? Kak? I to je meni uvijek ostalo pitanje kako. I zato sam si rekao, ok, idem na prvo mjesto, meno Hanselmans, znam fitness, ali želim dobiti strukturu ako mi nešto fali. Znajući da on proučava nutrition science, sam se uhvatio toga da razumijem kaj mi trenutno znamo o hrani. iskužiš da i on se zapravo zalaže da karpsi nisu, odnosno glikohidrati, da nisu nešto bitni, ali drži dalje onu fitness narativu i perspektivu. A ja sam se naslonio puno više na keto smjer, apropo ovo što smo ranije pričali, puno je ljudi, puno je fitnessa, puno je tipičnih stvari koje radimo po šabloni, pa evo možda jedna drugačija perspektiva. Tako dakle, da što sam tu je samo ono, prilika da iznesem stvari koje mislim da trebam reći, a nek ljudi drugi dalje procijenamo, da je to za njih ili ne eto barovi su ja. nastali, a možemo reći onom klasičnom pričom, uh, u podrumu, je li tako? Da, <laughs> e... apsolutno u podrum. Koji su izazovi bili na početku stvaranja takvog jednog proizvoda? Sve. Znači, ja, apropo što si rekao, ja nemam pojma, ja nisam lik sa kemija hrane mi nije poznata, ja sam samo znao kemija cirovine i onako gledat to zaista rudimentalno na fiziološkoj razini, dvije namirnice stavim skupa, šta se desi? jako puno izazova. Zato jer uh, nije samo kad ti neku namirnicu spojiš, nego kako se ona ponaša kroz vrijeme. Uh, stvari vole oksidirat, stvari vole pljesnivit. Ima jako puno uh, tu izazova. I najveći izazov od svega mi je bilo, što sam na kraju uspio, a to je da stvorim uistinu jedinstveni bar. Ne samo da on nema ugljikohidrata, zato on na deklaraciji piše, jer otvoreno ću reći deklaracije, po zakonu mogu da vi imat odstupanje od 15% a ne, nerijetko će imati i do 35, što kad uzmeš whey protein pa piše 20 grama po mjerici, a ti zapravo imaš možda 15, Možda ti postane bitno, tako da skuže ne samo to, nego sam htio uistinu znati da kad pojedeš bar da je on za ketozu i da sam tu morao proučavati ta funkcionalna vlakna što ti je alfa snaga molekula između atoma, znači ono stvari koje ja stvarno nisam imao ikad čut i nisam imao kog pitati, jer sam protražio naravno pomoć s PBF, ali to nisu stvari koje se trenutno uče tako da sve jedan problem koji možeš zamisliti postoji postoje, od onih logističkih problema do propadanja sirovina do tog da je taj proizvod fin, do to toga da je funkcionalan do toga da je koristan sve što možeš zamisliti kako bi ti sad um. opisao jedan takav bar? znaš ono ja te sad pitan kakvog je on okusa kakve je on te mm. teksture, kako bi ga ti opisao? kutija od ovog ti je znači veganski, to je tamna čokolada. Možeš ga zamisliti, struktura ti je slična proteinskom baru, tvrđije nego tipični neki proteinski bar koji bi probao. Zato da ja ne koristim sastojke koji povećavaju volumen i sam time je zrak među česticama, nego je moj jako kompresiran. Možeš ga zamisliti kao čokoladni brownie. Evo, tako ću to reći. S da je izuzetno zasjetan, izuzetno kompaktan, jer, kažem, nema povećavača volumena. Jedinstven je jer kad ga pojedeš ne diže ti krni šećer, to ono što sam ti ranije reći. Nije na deklaraciji da je malo šećera i malo glikohidrata pa on super. Ne, nego kad ga pojedeš izvadiš krv, u krvi nema povišen krni šećer, što je jako bitno. Jer puno proteinskih barova koji pokazuju da imaju jako malo šećera, u sebi koriste, ne znam, maltitol, to je tipično funkcionalno vlakno današnjice, koje na deklaraciji nije šećer, ali ovisno tvoj mikrobioti, ovisno o nekim individualnim faktorima koje nisam, mislim da niko ne zna još trenutno koji su, donekle se taj maltitol apsorbira kao šećer i tekako diže krvni šećer u tebi. I sad je pitanje da li govorimo mi o šećeru na deklaraciji ili govorimo o šećeru u tvom krvožilnom sustavu. To je ono što si rekao funkcionalno vlakno, jel? Tako je. Znači, da. Što su zapravo ta onda funkcionalna vlakna? Mislim, ja sad ide malo, znaš, ono, pokušam... Što su ta funkcionalna vlakna onda? Ako ti kažeš da postoje namirnice koje se ne deklariraju kao šećeri, kao ugljikohidrati ali oni za rezultat imaju e, podizanje šećera u krvi. Da li je to moglo nastati slučajno u smislu da je jetra otpustila glikogen pa onda da se na taj način pojavio dodatni šećer u krvi? Mm -hmm. Ili je to možda rezultat nečega kao što si ti sad spomenuo tih funkcionalnih vlakana? Pa evo onda pitanje nazad je bilo zašto bi jetra puštala glikogenu krvo to kako upravo konzumiraš hranu. Naš Dobro. Da. Možda, ali ne vidim razlog zašto. A što se tiče funkcionalnih vlakana, to je... Tre... Ba, pikno se odmah u samu srž, samo da znaš, i to je meni otvorilo ako vidike manipulacije na tržištu koja nije samo ovo što smo ranije pričali, da li si, ti imaš diplomu ili nemaš, šta ti govoriš ili ne i manipulacija znanjem postoji manipulacija ovim stvarima. Ja kao proizvođač konformnost stati za toga da se to može raditi i zakon te ne može samo tako, nažalost, nećeći uhvatiti, ali deklaracije, su, deklaracije trenutno ne pokrivaju to što tehnologija hrane i funkcionalna vlakna razvija. Funkcionalno vlakno ti je uh, ekstrakt iz neke biljke koji ima svojstva kao što, vlakna kao što su topiva i netopiva koja postoje u povrću, ali dobivaju određenu funkciju da djelomično se ne apsorbiraju u tijelu, pa samim time smanjuju kalorijski sadržaj proizvoda u kojem jesu, to je funkcija, um, i idu u jako puno smjerova. To su ti, vjerojatno se čuo za onaj izraz FODMAP, Uh, to su ti functional oligo di monosaharidi i polioli to, ti, to je naziv za tu jednu veliku široku kategoriju svih tih vlakana i ovisno na, ovisi kako ti na kemijskoj razini igraš sa atomima i kakve veze stavljaš između njih u probavnom traktu ti atomi se mogu ili ne mogu razgraditi ako se ne mogu razgraditi ta vlakna će proći neprobavljena kroz tvoj uh, probavni sustav i doći u debelo crijevo gdje će fermentirati taj fodmap je fermentable oligodi i ovo i ono saharidi jel saharidi su samo broj molekula glika odnosno sve to na neki način šećer samo je pitanje da li može tijelo doći do tog šećera i svako vlakno ima drugačije neka svojstva ima drugačiju toleranciju ima drugačiju funkciju neki imaju kalorije ali ne puno Poliolti ti je deklariran kao um, poliol najtipičniji eritrit ti je deklariran kao nula kalorija. Znači on cijeli probavni sustav ne dirnut jer je toliko takva je struktura kompleksna da ne može tijelo doći do tih ugljikohidrata iz njega, da tako kažem ugljikohidrata. I sve to dolazi u debelo crijevo gdje fermentira, pošto ti u, u debelom crijevu imaš više bakterija koje nisu tvoje nego naše cijelo tijelo skupa. Znači ti imaš jedan mali univerzum za sebe u probavnom traktu, ja isto i svi. I tu određene bakterije mogu fermentirati ta vlakna i pretvarati ih u takozvani short, short chain, short, short fatty acids, odnosno masne kiseline kratkog lanca. Sorry, nekada ću koristiti te engleske riječi jer jednostavno izvana sam educiran. Nisam pratio našu terminologiju. Ali uglavnom, masti kratkog lanca i tu se može javiti određena kalorijska konverzija. Odnosno, tu može tijelo doći do određenih kalorija jer pretvara nešto što trenutno nije moglo razgraditi k pomoću bakterija u masne kiseline koje onda tijelo može koristiti. I tu se javljaju one nekad probavne smetnje, kad imaš na proizvodu deklarirano laksativni učinak, potencijalni, et, to je to. E. I, I kako bi ja sad to pokušao približiti sebi ja i drugima? Uh, mi možemo reći da, uh, recimo, nekakvo povrće, lisnato povrće za čovjeka nema nekakvu preveliku kalorijsku vrijednost. Mm. Ali mi imamo životinje koje žive na temelju toga. Mm. Zašto? Uh, Povrće je bogato vlaknima. Većina povrća je bogata vlaknima, ali tako ne sve, naravno. Ali ajmo reći, zeleno to povrće je bogato vlaknima. Mi imamo ovce i druge životinje koje žive isključivo na... koje se hrane isključivo time, znači travama, čim god već sve ne. I oni ostvaraju kalorijsku vrijednost dovoljnu da rastu, razvijaju se, debljaju se ili kako god, a mi to ne možemo. Mm -hmm. da, li su onda, da li su onda da li onda oni te životinje imaju nešto što mi nemamo u našoj probavi izuzev duljine probavnog trakta što nas ograničava da ne možemo koristiti te stvari kao energiju pa mislim da si upravo odgovorio imaju drugačiji probavni trakt i to je kao da kažeš da imaju drugačiju tvornicu znači imaju tvornicu sa više strojeva koja može manipulirati s materijom na drugačiji način e, malo filozofski odgovor bi bio da smo svi, svi mi dio poretka u prirodi e, znači krava će pojest travu mi ćemo pojest kravu jednog dana ćemo mi završiti u zemlji zemlja će snabdijevati travu i samo će biti taj isti krug ništa se, niš se tu pametno nije desilo e, ono što nama omogućilo odnosu na kravu ili na recimo bilo kojeg bilj, biljojeda je to što mi smo u stanju u roku 10 minuta pojesti jako veliku koncentriranu količinu nutrijenata i kalorija što nam daje jako puno vremena za određene druge aktivnosti. Dok uh, određeni biljojedi će imati takozvani grazing, odnosno oni će ići ujutro na ispašu, popodne na ispašu, još će po, do navečer a još će u sredini dana, vjerojatno će biti uh, im dat dana silaža, ako si se znaš, ili šrot, oni su konstantno u procesu hranjenja, tako da nemaju priliku se baviti sa podcastom. Slaž, nemaju. I e, to je zato jer njihova kalorijska vrijednost je izuzetno sitna. Tako da oni imaju jako dugačak želudac, imaju, krava ima tri želuca i ne znam koliko, 50 i nešto metara crijeva. Ti imaš dva, ja mislim, nisam siguran za broj, ali ajmo reći da je dva. Zamisli koja količina materije može se probavljivati u tvojih 2 metra i u kravinih 50. Tako da krava isto tako fermentira, djelomično je proces fermentacije, na kraju dana dolazi iz te biljne materije u short chain fatty acids koje onda tijelo može apsorbirati. i od tu se krava može udebljati koji svi mi ostali. Tako da odgovor je zaista probavni trakt. Spomenuo si isto tako da u proizvodima uh, ima proteina, ali tako, no. to su ketobarovi koji imaju određeni proteinski iznos u svojoj strukturi, je što je s onom pričom da mi ne želimo dizati inzulin, ne želimo imati inzulinske spajkove, a isto tako znamo informaciju da proteini djelomično podižu inzulin no. na koji način se to događa, zašto se to događa i koja su tvoja saznanja o toj korelaciji između mm. jednog i drugog opet snajpersko pitanje, mi se da Uh, dvije su stvari znači uh, cijela priča demoniziranja inzulina to je prvi dio, znači inzulin uh, dolazi iz tog um, Carbohydrate Insulin Model of Obesity uh, to je jedan novi predloženi model iz kruga liječnika koji kaže hej, mi nismo pretili zato da puno jedemo mi smo pretili zato da nam je inzulin konstantno visok i mi ne možemo sagorit masne naslage u našem tijelu fitness se totalno ne slaže s tim jer je do, do pojave tog novog modela postao drugi mo klasični model, a to je klasični model kalorijskog unosa i cijeli fitness smjer je nagrađen upravo na tom modelu I sad vidiš moju poziciju, sad ja ovo što smo ranije spomenuli, stojim između kao fitness entuzijast ali nerijetko gledam šta liječnici rade i sad stojim između i pokušavam to spojiti i naravno da se ta dva kampa ne mogu složiti e, moje mišljenje je da ovaj model prelazi previše, preskače više serija logičkih grešaka, odnosno skače po logičkim greškama i dolazi do zaključka koji ne možeš reći da je istinit. A fitness je opet prerigidan i banalizira stvari na samo jednu vrlo jednostavnu kalorijsku skalu koju u praksi ne možeš nikad znat koliko ti u istinu kalorijski jesi ili nisi neš Sad smo govorili o devijacijama na proizvodima i tišće drugih stvari. Tako da imaš, taj demon inzulin je Inzulin je postao demon, a bez inzulina nema života. Znači, bez inzulina ti ne možeš unijet energiju stanica. Isto tako, ti, si, ti i ja, svi smo mi hrpa hodajućih proteina. I bez povišenog inzulina nemo, nema kemijskih kaskada koje se moraju desiti da ti sintetiziraš nove proteine ili obnoviš postojeće. Tako da, pri, ta, ta poanta demoniziranja inzulina dolazi iz ovog smjera koji je, nažalost, fundamentalno faličan. Uh, to je zato doktori kad gledaju research science, oni gledaju puno više epruvetu, puno više gledaju jedan organ eventualno, jer, je i or jer i doktorski medicinski sustav je podijeljen na specijaliste za organe, a ne holistički pogled. A onda imaš s druge strane fitness ekipu gleda samo holistički pogled i kaže dok god ja jedem u svom kalorijskom balansu sve ovo je nebitno. I onda reduciraju priču na opet tu, tu krajnost. Tako da, to je dio prizme sa inzulinom. Inzulin nije problem. I inzulin nije neprijatelj niti ketoze niti ovih barova niti nečeg sličnog a drugi dio, drugi dio pitanja je bio jer i um, je, drugi dio je bio uh, kao ketoza i da kako inzulin. Je odnos, ketoze i inzulina i drugi dio je taj da ovo što sam ranije rekao znači bez inzulina nema života ti samo u ketozi nećeš imat trigeriran inzulin povećano inzulinsko lučenje jer nećeš imati ugljikohidrate u prehrani, ali će i dalje imati inzulinsko lučenje kada su proteini prisutni. I to želiš. Jer trebaš inzulin da ti proteini završe kao tvoje tkivo. Bez inzulina nećeš raditi nove mišića. I inzulin, povišeni inzulin, ne znači bacanje iz ketoze van. Šećeri su ti koji su uzročnici povišenog ili smanjenog broja ketona u krvi. Uh, tako da ti možeš komotno biti u dubokoj, dubokoj ketozi s povišenim inzulinom. To je najnormalnije stanje. Tom je. Okay. Uh, Ali nismo pričali, definirali ketozu i to. Na... Još uvijek se pokušavam držati van ketoze da, a... da i ne dotičemo jer ćemo u njoj svakako provesti jedan jako, jako, jako okay, velik okay. period ovog razgovora. Uh, ono što me sad zanima, ti si rekao da uh, osim ugljikohidrata i proteini uh, izazivaju in, skok inzulina, znači lučenje inzulina. Nama je inzulin potreban kako bismo mi unijeli energiju u našu stanicu, jel' tako? tako? Znači to je. bi bila neka defini gruba Odbiša. definicija inzulina i čemu da. on služi. Mi imamo ajmo reći tri vrste uh, izvora energije kroz ugljikohidrate, proteine i masti, jel' tako? Bravo. Ugljikohidrati znamo da Rade inzulinski skok, odnosno po, potiču lučenje inzulina. Proteini isto tako. Što je sa mastima? Kakav je odnos masti i inzulina? Da li oni imaju nekakvu korelaciju? Da li će unos masti ostvariti nekako dodatno lučenje inzulina? Minimalno. Tehnički odgovor bi bio minimalno, a praktični odgovor bi bio neće. Znači, ono, inzulin nije potreban za metaboliziranje masnih, masnih kiselina. Jer dok ćeš imat... Dok ćeš pojest ugljikohidrat, on će završiti bilo koji ugljikohidrat. Govorili mi, mi o voću, čistom fruktozi, govorili mi o kolačima, čista glukoza, ili govorili mi o integralnoj tjestenini ili riži koja kao sporo probavljiva. Sve su to na kraju dana molekule ugljikohidrata, odnosno glukoze, završit će, reducirat će se na glukozu u našem tijelu, kao što smo ranije pričali o tim funkcionalnim vlaknima. Samo su to drugačije reorganizirane iste molekule. Banaliziram priču, pokušavam držati u praktičnom. Tako da um, ti ćeš uvijek imat um, kad pojedeš ugljikohidrate gljukohidrati ćeš taj krvni šećer i on je inzulin je potreban da gura tu energiju u stanice. Masti ne idu direktno u stanice nego se prepakiravaju u jetri ili završe, završe prvo u tvojim masnim naslagama a onda se koriste iz masnih naslaga kao izvor energije. Tako da tu inzulin nije potreban. Uh, to je razlog zašto puno fitness ekipe ja među njima do prije ketoze sam jeo low fat prehranu. Ja sam htio što više ugljikohidrata, što više šećera, dok god o kalorijskom balansu ja sam dobar, a masti su mi bile skupe jer imaju 9 kalorija, karb 4, ko zamijenit ću jedno za drugim. I onda je logika bila da ugljikohidrate ne možeš, generalno nećeš moći staviti u masti, jer ugljikohidrati direktno se sagorijevaju za trenutne potrebe, plus pune glikogen ali onda će kao ova masti koje ostanu idu u masne naslage, ako je kao govorimo o višku energije. I to onda moja logika tada bila, ja ću sagorjevati cijelo vrijeme ugljikohidrate, dok god masti drži minimalno, neće se moći odebljati. Tako dakle, da, da. Ljudi su u... u... Neću reći u maloj zabludi, možda su u velikoj zabludi, gdje misle da se masti pretvaraju u masti koje mi imamo, koji hmm. koje nosimo kao, kako se, fali mi je riječ, koje nosimo kao masne naslaga na našem da, tijelu, bilo je one unutar orga, o, i okolo organa ili se skladištili kao, uh, da ste mi riječ? Dobro se kao masne naslage. Kao masne naslage, ok. Da. Uh, ljudi misle da ako jedu više masti, da će se to na kraju krajeva skladištiti kao mast. Da. Koliko je to zaista točno? Jer mi znamo da višak masti koje nama ne treba i koje naše tijelo ne može u datom trenutku probaviti će izaći kroz probavni trakt. Mm -hmm. Znači mi nećemo probaviti svu količinu masti koje smo unijeli. Jel to istina da. ili nije istina? Tako je i to je, Tako je. opet si pogodio. Znači to je ono što pokušavam reći fitness ekipi. Nije sve zbranje kalorija i jedan kroz jedan, šta si unio, to je to, to je ostalo. Tijelo ima izuzetno velik broj nesavršenosti, ovo si super rekao. Dio masnih naslaga, dio masti iz taj dietary fat, to ti fali, ali da. na hrvatskom nema riječi, znači ne znam koja, masti iz hrane, će možda otići neprobavljeno u probavni trakt i dio kalorija ćeš ti izbaciti bez da se absorbiraju. Ali da se vratim, pitao si me um, da li masti postaju masti? Tehnički da, ali ultimativno, tijelo ne može kreirati nešto što nisi pojao. Tijelo ne može skladištiti nešto što ne postoji. Znači ti možeš, evo recimo, imaš osobu koja treba jesti po fitness standardima 2500 kalorija. Ta osoba ako jede 2500 stiropora, neće se odebljati. Da jede 2500 čiste masti, neće se odebljati. Ali da jede tri 3000 masti će se odebljati, i ako jede 3000 stiropora, odnosno ugljikohidrata, isto tako će se odebljati. Samo će konverzije se u tijelu mora dešavati na jedan ili na drugi način. Ono što ljudi imaju tu zabludu je da masti postaju masti. Koji što sam ovo što ranije rekao? Ja sam imao tu fitness priču jer sam, kad uđeš granularno i proglaši što proglaš se dešava s ugljikohidratima, ti vidiš ugljikohidrati su primarno sagorijevani, to je onaj opet falasi prioritetnog goriva, koje onda zaključimo krivo, ali tijelo u istinu primarno sagorijeva ugljikohidrate, onda je moja logika bila maknem i masti, jer masti idu direktno u masne naslage, uvijek. I onda ti vrlo brzo skočiš na to, viš masti idu u masti, znači ja to ne smijem jest, ali to je i dalje u kontekstu ukupnog kalorijskog unosa. Samo ono što ljudi rade, boje se masti, a svi mi mesožderi, svi mi sisavci točnije, naša valuta energije je mast. Nitko od nas ne skladišti šećere, svi skladištimo masti. Masti su biološka baterija. Doslovca. Znači ti sa, to je optimalni evolucijski mehanizam da ti sa sobom možeš nositi energiju pod sobom koja ujedin, ujedno i e, izolacijsko svojstvo ima, znači grijete, i s druge strane te štiti. Poslije, recimo abdomen koji ispod, ispod prsnog koša, nisi zaštićen, tu su ti vitalni organi, zato ako gledaš National Geographic, predatori uvijek hvataju na taj dio pljena jer je tu najslabiji. Sve to ima svoje, svoju logiku. Tako da sve ljude koji misle da su masti loše zato ja nosim masti i masti postoje masti, zaista nije tako. I s druge strane, masti su tvoja prirodna valuta energije. Uvijek će tijelo preferirat skladi, uvijek će tijelo gledat da kreira masti ako ima višak energije nego da će kreirat šećer ili nešto iz toga, tvoj šećer se mora držati vrlo stabilnim u tijelu za razliku od masti koje su izuzetno benigne što sam u Ja bih čak rekao da svi oni koji tvrde i koji su onako, ajmo reći, jako rigidni po pitanju kalorije unutra, kalorije van. Hm. Znači, koliko uneseš, toliko moraš potrošiti da bi bio u nekakvom maintenanceu, tako da. Ili održavanju. održavanju na Hrvatskom, ja ja. ja bih to rekao da je čak istina, ali moramo sve ovo što što si ti sad spomenuo, da moramo u, u tu jednadžbu unijeti i koliko kalorija na kraju ima naša stolica. Tako je. Jer sad niko o tome zaista, ja do sada nisam čuo da je neko zaista o tome pričao javno, ali mislim javno, da je neko malo više pažnje posvetio tome. Da koliko zapravo kalorija ostaje u našoj stolici je znak da mi nismo potrošili i nismo iskoristili svu onu energiju koju smo mi unjali. Yeah. I po toj nekoj logici mi moramo unijeti više kalorija u smislu da sirova hrana koju mi unosimo, mislim sirova pripremljena kakva god hrana koju mi unosimo, mora biti puno više e, kalorijski bogata od onoga što nama zaista treba, jer će tijelo uzeti od 2000 kalorija, mm. recimo iskoristit će 1500, mm -hmm. 500 će izaći putem stolica. Mm -hmm. Znači da definitivno stolicu treba staviti u tu jednadžbu. Po toj nekoj logici. Ja ću se složit. Um, rekao si da niko javno ne priča o tom, evo onda ću ja zauzeti tu titulu. Okay. Ne, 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 da pače, želim. Svano želim. Znači zaista želim, želim ovo bacit na stol za sve druge. Fitness entuzijaste, fitness trenere, profesionalce, doktore, sve. Ovo je moja radna teorija trenutno. Ja i dalje kao fitness coach radim na, baz, na, bazi kalorija, neupitno. Ali evo moja, moj pogled na stvari gdje je taj model faličan. I molio bih ono, bilo kako slušaj sluša i da zna više, nek me ispravi ako sam u krivu. Ali ovo je moja trenutna radna, radna premisa. I to je nešto sam sa Menom som aktivno radio i nema boljeg odgovora trenutno od sljedećeg. Znači cijela, ako ideš gledat kalorije, svi mi uzmemo kalorije zdravo za gotovo. Evo, uzet tebe za primjer nisi nužno možda propit, propitao šta je kalorija i od ona dolazi ko je izmislio i ne, nisi išao granularno dole sve to ima iz, temelje u fizici ali znam super onda, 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 ćemo, onda ćeš me bolje razumjeti. super i, i, i volio bih ću u tvoju perspektivu znači sve to dolazi iz fizike pa mi si kažemo ok fizika je ono prava znanost tu je to je provjereno e Znači cijela priča calories in, calories out dolazi iz zakona termodinamike. Imaš u ovom slučaju dva. Prvi kaže materija, uh, energija nikad ne propada nego mijenja oblik. To smo ma, malo dotaknuli se ciklusa ljudskog života i sve materije. Ti samo konvertiraš jednu materiju u drugu hranu, u mišića, mišiće u m, energiju za utege, sve s to to konver, konverzije jedno u drugu, koje se uvijek dešavaju sa nekim, nije sto posto ista, uvijek je neki nedostatak, uvijek malo negdje otpadne za nešto i tu je ta entropija u koju ne bi ulazio. I s druge strane je, na, da moram, moram ući, u drugi zakon termodinamike koji će upravo reći da postoji taj zakon entropije e, gdje sva energija ima tendenciju ići u toplinsku koja je najniži oblik, imamo više oblika i da sad da, da ne ulazim zapravo u fiziku, vratio bi se raz, nazad jedan korak. Kada smo mi proučavali kalorijsku vrijednost, kada, kada, kada su fizičari pokušali razumjeti šta je to energija, oni su imali taj uređaj zvan kalorimetar. Zamisli to kao jedno veliko bure tipa vinsko bure i unutar njega je puno vode unutar te vode i tog bure ta jedno malo bure u koje ti staviš hranu i onda ju spališ sa puno struje i ovisno o tome koliko se toplinske energije izluči van u okolno bure s vodom i koliko se digne temperatura vode toliko je kalorijske vrijednosti bilo u određenoj hrani i to je nama dalo mogućnost, jer se tu sad kilo džuli i cijela ona priča, mi smo uspjeli uhvatiti, enkapsulirati tu energiju topline, kao najnižeg oblika, ajmo reći, energije. I tu je nastala cijela premisa za termodinamiku. I u fizici ona i dalje drži, i drži vodu. Ali ono što je bitno za naglasiti je da je taj kalorimetar, taj stroj, to bure, je zatvoren sustav, tako po definiciji fizičara, to je zatvoren sustav, closed system. To znači da je to sustav koji ne izmjenjuje energiju sa okolnim prostorom. On je sam za sebe jedinka u vakumu. Da staviš kalorimetar u svemir, kalorimetar ima svoju energetsku vrijednost i ne izmjenjuje ništa sa svemirom. Recimo, da sam bacio primjer. Čovjek nije zatvoren sustav je, meni je sad toplo. Meni je toplo zato li je ovdje toplo. Da ovdje je hladno, meni bi bilo hladno. Ja izmjenjujem toplinu sa okolnim prostorom. Ja u svakom trenutku izmet je izmjena energije sa okolnim prostorom. Ti ne nisi zatvoren. I tako da reč da si ti pojeo 500 kalorija iz hrane, ne možeš reći da tih 500 kalorija gdje će završiti. I da je to, ovo što si sam rekao u startu, legit 500 kalorija u tvom tijelu. Tehnički je, ali šta će to tijelo sa tim kalorijama napraviti? Tisuću stvari se može desiti. Evo daću jedan savršen primjer, ja kad radim s klijentima u ketozi, koji nisu bili nikad u tako nekčem high fat, imaju tendenciju imati problema sa žući, jer žuć je tako je potrebna u probavnom procesu da razgradi masti, pošto ti jedeš low fat duži niz života, tvoja žuć ne treba biti aktivna i počne atrofira, da to tako kažem, kiselina oslabi, žućni kamenac javlja ima tisuću problema, insulinska rezistencija, ironično se veže i na to. I ti kad čovjeku daš jako puno masti, njegova žuč nije dovoljno jaka da to razgradi, tako ću reći, laički jaka. I taj čovjek će imati proljev u prvom periodu, to je jedan od tipičnih simptoma ljudi koji nekad odu u ketozu. Oni doslovce izbacuju iz sebe neprobavljene masne kiseline. I to je ovo tvoje pitanje. Ako sam unio 500 kalorija i sad je 500 kalorija u stolici, jesam li ja išta unio? Da pa u minusu, jer je tijelo trošilo kalorija da sve to izbaci van. I to je to je esencija, to je samo jedan od milion procesa koji se dešava u tijelu koje calories in, calories out ne gleda jer sve, redu, sve reducira na baš taj pogled uh, balansa. Imaš jako puno problema koji ste Tako da evo. Evo, ja bi, da. Ja, bi, ja bi, stao u obranu ljudi koji su uh, zauzali zauzeli taj stav calories in, Ajde, calories out. E, možda, ja bih stao u obranu samo sa jednom uh, mišlju. Da je to pojednostavljenje. Ali kako A najbolje bi... koji imamo, jesi to htio reći. Ali je jedan od prospeke, al, je sad, ne bi čak rekao najbolji alat koji imamo, ali bi rekao da je to približna vrijednost onoga što bi e, jedna osoba koja zaista ne želi dublje ulaziti u tu tematiku da. bi trebala imati kao alat da može koristiti. I mislim da je to jedan jako vrijedan alat zato što svi ga mogu koristiti na vrlo jednostavan način. Mi imamo deklaracije na kojima piše ok, ti si rekao da ima 15% devijacije. Je li tako, da. devijacije. E, I reći ćemo da, od, da će naše tijelo izbaciti grubo, uopće mm. ne znam koji bi postoci bili, ali recimo od 1000 kalorija da će izbaciti uh, 15% još kalorija van. van. Mm. Da i neće iskoristiti jednostavno. Ili neće moći uh, napraviti konverziju u ono što je njemu u tom datnom trenutku potrebno. Da to je i dalje puno bolji okvir da. nego da jedemo nasumično da ne znamo što je u hrani da nemamo deklaraciju da, da nemamo to i dalje puno bolji okvir na temelju čega mi možemo raditi daljnje korekcije da. jer svi kažu ne znam kad dođu u rad sa nekakvim e, sa trenerom koji odredi nekakvu kalorijsku vrijednost koju bi ta osoba trebala unositi za tak kilograma ta pretpostavka će biti recimo 2100 kalorija mm -hmm. I mi ćemo imati rezultat gdje osoba neće izgubiti apsolutno nijedan jedan kilogram da. u narednih mjeseci i pol dana, što je znak da ta osoba unosi previše kalorija, jel tako? Da. Ili da ne, uh, ili da koristi više nego što bi trebala, u smislu da apsorbira više nego što bi trebala. Mi onda ne možemo reći da po bilo kojim postavkama 2100 kalorija je uh, broj kalorija koje ta osoba treba kako bi bila u nekakvom deficitu. Znači da treba puno manje. I upravo zato će se raditi onda korekcije. Ali, mjerenje calories in, calories out je dobar početak da bismo mi stavili nekakav okvir. Da bismo mi probali procijeniti generalno osobu, znači kao neka prva brza procjena. I ok na temelju toga ćemo mi raditi dalje korekcije. Ok, smanjit ćemo kalorije koje unosiš po... Uh, po o, deklaracijama koje hrane ti uzimaš. Što opet može imat 15% kao, ili 30% što si ti rekao da neke namirnice imaju, jel? Devijaciju na tome. Ok, ali ako ti dalje jedeš iste namirnice sa istim Tako deklaracijama, pretpostavljamo exactly. da ćeš ti unositi jednaku količinu kalorija, odnosno ako ćeš jesti manje te hrane u, da. u gramima, da ćeš unijeti manje kalorija. I zato ja bih ipak stao u obranu, da ne misle mm -hmm. ljudi da, da calories in, calories out nema svoje vrijednost i, mm -hmm. i svoju poziciju u, u transformaciji neke osobe. To je jako dobar početak. Da. Ako mogu dodat, zaboravljam da će ovo ljudi slušati i gledati koji nisu svemu tome, super da si mi ispravio i da čisto dan kontekst i ponovim se, ja koristim calories in, calories out u radu s klijentima svaki dan ali pokušavam biti otvoren da ima svoje limite. Evo što si super rekao da probam onda ja sažet ja ću reći tako, nije potpuni alat, ali je najbolji alat koji imamo. Koji što kad staneš na tjelesnu vagu, ona ti kaže da imaš 80 kila. Ne kaže ti gdje su te kile, ili kad sutra staneš i piše 79. Ti ne kaže od kud su došle ili otišle. Ali je najbolji alat koji imamo. Isto tako, na, ako uzmeš tu vagu, ako staneš na vagu sa širokim prstima ili ako staneš na prste, a ne na petu, ćeš manipulirati s tom vagom. Očigledno znaš da nije točno mjerni, točan mjerni instrument, ali ako ti ovo što si rekao standardiziraš da svaki put staneš isto ili da svaki put jedeš iste namirnice, ti ćeš možda po našim izračunima fitnessa bit na 2100 kalorija, u realnosti ćeš biti na 2300, ali ti konstantno si u krivu jednako, s vremenom ćemo te mi iskorigirati. Tako da, za sve slušatelje, apsolutno najbolji model koji imamo, apsolutno ono što trebamo pratiti najtočnije, jer je jako lako zaboraviti na kalorijsku vrijednost hrane i ima tu puno istine. Moj apel je bio za sve ljude koji jesu full u tome, da probaju gledati da, da nije nužno jedan za jedan prijelaz iz jednog u drugo, ali ovo što si super dodao, mi ćemo s vremenom to ispeglat. Znači, ako ja izračunam 2100 kalorija koje si rekao i vidim da ti ne mršaviš, to znači ili sam ja krivo izračunao, ili je tvoj metabolizam brži pod navodnicima, ili sam, ili ti unosiš kalo, hranu koja ima preveliku devijaciju već za ono što uistinu prijavljamo. Šta god razlog bio, ti u pravilu imaš iste životne navike i, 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 i će se. I možda će nama na našem izračunu pisati da ti jedeš 1600, tiš zapravo je 2000. Nikog nije briga da li je to 2 ili 1600, dok god smo jednako u krivu od onog što je uistinu realnost. Evo, fakat, dobro da sam ispravio, nemam namjeru ja ne, nisam protiv fitnessa, ja sam fitness lik, ali dobro da si dodao. Da, znači to je dalje najbolje latko imamo, definitivno. Što su šećeri? Na koji način naše tijelo koristi Ugljikohidrate, ne šećer. Ne, Nećemo samo šećer reći, nego ugljikohidrate. Na koji način naše tijelo koristite ugljikohidrate, što naše tijelo treba napraviti kako bi ih iskoristio i kuda oni odlaze mm -hmm. u konačnici. Bilo da li smo ih iskoristili kao vid energije ili smo ih skladištili putem kojem ide. Možeš li objasniti taj nekakav generalni proces od ulaska pa nadalje? Mogu. Uh... I što se događa nekakvim kemijskim, ajmo reći osnovama, nećemo ulaziti sad previše u, u kemijske ona, <laughs> strukture svega. <laughs> da. Uh, ok. Uh, na, na, na bazičnoj razini, znači, tip, kad god pojedeš bilo koji ugljikohidrat, pričali smo ranije, bilo voće, bilo kuki ili bilo um, integralna riža, u tvom probavnom procesu, brže ili sporije, će tijelo razgrađivati te molekule ugljikohidrata na svoje bazne uh, čestice, ću tak reći, glukozu. To je, to je, neka primarna valuta trgovanja ugljikohidratima, tako ću reći. Glukoza je ujedno gorivo koje naše tijelo prepoznaje kao gorivo. I taj proces se počne u već ustima javljati. Znači imaš slina, žvače, gutaš, da preskočim taj dio. Znači šećeri se vrlo brzo... Šećeri se već absorbiraju u Da, dakle. da. Znači, šećeri se vrlo brzo odnosu na masti i proteine Hvataju na, na sve moguće razine probave. I to je razlog zašto ih vrlo brzo vidimo u krvotoku nakon konzumacije. Jer nakon što tijelo ima svoj probavni proces, odnosno u probavnom procesu, tijelo razgrađuje molekule ugljikohidrata na glukozu i onda tijelo prepoznaje, tako ću reći, tijelo prepoznaje tu glukozu i puštaju u krvotok. Kroz uh, uh, naj, najčešće de, uh, tanko crijevo je to koje imate epitelne stanice i na engleskom se kaže tight junctions gdje je ta materija koju si pojao putuje i prolazi barijeru, i ulazi u, prolazi barijeru crijeva i ulazi u krvotok. I kada je u krvotoku detektiran povišeni krvni šećer, odnosno imaš više glukoze nego što trebaš, tijelo luči gušterač inzulin koji, onako deskriptivno, uzima za ruke te molekule glukoze i kuca na stanice okolnog tkiva i kaže evo ti hrpa energije, hvataj. I... Inači, stanica bez inzulina ona će imati non-insulin non mediated ima, ima nekih procesa gdje će, gdje će stanica uzet bez inzulina energiju iz glukoze ali generalno govoreći ali puno više energije mora potrošiti da bi uzela tu samu energiju tako? bez inzulina nisam siguran, re, rekao bih da ali ovisi od kojem kivu i onda da ne zgubim možda ljude okay. da, ali mo možeš doći do energije bez inzulina, ali dominantno način kako ćeš regulirati krvni šećer je inzulin taj koji kuca definitivno a tijelo čovjek uvijek optimum ako može bravo um, tako da tvoje tijelo koristi ugljikohidrate kao trenutni izvor energije uh, upravo to, znači stanica koja obavlja doing its own business ne jedan put je kuca inzulin i baca šećer u nju glukozu i onda ju glukoza, onda stanica može koristiti glukozu da kreira onu ultimativnu valutu energije u tijelu, ATP, odnosno to je baterija tijela s kojom stanice međusobno komuniciraju kada prebacuju elektrone i tak neke stvari. Tako da, kad kažemo da je ugljikohidrat taj koji se prvi primarno sagorijeva, to je u istinu istina, ali ja bih tu, ako ćemo doći na taj dio, okrenuo malo perspektivu, jer iako obzerviramo kad gledamo šta se ugljikohidratima dešava da tijelo luči inzulin i primarno sagorijeva odnosno primarno apsorbira glukozu ja ne bih rekao da to znači da tijelo preferira ugljikohidrate rekao bih da je drugačija priča pozadini e, šta se s tim ugljikohidratima dešava znači tijelo ih gura u stanice e, okolnog tkiva tijelo ih gura u mišiće jer oni imaju mogućnost donekle zadržavati šećere kao e, pristup energiji po potrebi, zvanu glikogen, spomenuo si ga ranije, jetra ima svoje rezerve glikogena, koje su puno manje od mišića, i kada je sve te potrebe zadovoljene, for all intents and purposes, ostalo je višak energije koji se konvertira u salo. E sad, forešta, ova, ova stanica ovdje u ramenu, ne zna kakva je situacija u mojem desnom koljenu. I onda se tu može javiti puno, pošto je sve to signalizacija, neću već da rame komunicira direktno sa koljenom, neki šećer koji je završio ramenu će možda završiti u glikogenu, ali neki šećer koji bi trebao doći dole, doći do koljena, stanice ga neće slušati, ali se možda baš te dvije inzulinski rezistentne. Možeš ići jako granularno u cijelu tu priču, ali onako kad gledaš kolektivno, šećer će snabdjevat trenutnu potrebu za energijom, ovo možda moje mahanje rukom, zatim će napuniti mišićne zalihe koje moraju biti za spremne za one intenzivne radnje i sav višak ćemo onda reći da odlazi ili ili u masne naslage ili će čak djelomično isto završiti neprobavljen možda, taj dio ne znam. Tako da to bi bio onak neki generalni put. Na koji način se, kako tijelo onda pokušava skladištiti taj višak energije, odnosno višak ugljikohidrata hidrata u Jetra prepakirava u masti. I što onda? Šalju krvotok. To je ono što vidiš kao riječ triglicerid. Dobro. I Onda se, pak, onda se, ti trigliceridi isto šaltaju po tijelu, kao e, jel treba kod triglicerida za energiju? Ne, ne, ne šećer, dobro stavi ih u okolno masno tkivo. Gdje u masno tkivo? Ovisi o genetici, ovisi opet o signalizaciji koja je prilično individualna. Generalno govoreći, muška, žene će zadržavati u bokovima, muškarci u trbuhu. Čak bi ja rekao gdje tijelo preferira više skladište i masne naslage. Tamo gdje mu najmanje smeta za uh, gdje kretanje. je najefikasnije. Tako, tako je. Znači, opet nama, je. Da. nama najmanje smeta na bokovima, najmanje nam da. smeta na području oko trbuha, gdje najčešće se vidimo. I vidi. gdje smo najslabiji. Gdje nas treba grijat i gdje nas treba štitit. Tako. Znači, ova cijela fitness priča je dio veće, kako sam ti rekao, filozofske priče, da koja je, naš, ko je naša funkcija na ovoj planeti. i Sve nekako štima uh, s druge strane, ako mogu dodat ovo gdje će se skladištiti masti, imaš onda jedan simptom alcoholic fatty liver, odnosno alkoholičarska jetra. To je situacija gdje ti toliko bombardiraš zbog alkohola, ali to je priča za sebe, ti bombardiraš tijelo ili imaš non-alcoholic non fatty liver, znači ljudi koji ne piju alkohola imaju simptome te alkoholne jetre. To su ljudi koji bombardiraju konstantno sa ugljikohidratima tijelo do te granice gdje tijelo zbog određenih drugih faktora, možda i genetskih ili behavioralnih tijelo više nema kamo sa tim šećerima, a jetra je pod tolkim opterećenjem konvertirati i pakirati te šećere u masti, da počne ih stavljati gdje je najoptimalniji i najbrže, a to je oko sebe. Samo ih izbaci iz jetre, ili zapravo u jetri, samo pakiraj masti jer ja moram drugi šećer rješavati. I onda imaš razvoj gdje ljudi imaju i salo oko organa, visceralno salo, kao i taj non alcoholic fatty liver. Tako da, zanimljivo, ti, ti i ja nemamo kontrolu na tim gdje će naše salo doći. To je ono, Zanimljivo, znaš. Kada si rob u svom tijelu na neki način. E, kako onda ulazi u priču tu ketoze? Gdje je granica te ketoze? U smislu e, kako naše tijelo... U biti ajmo, ajmo, ajmo vraćati skroz na početak. Što su ketoni? Ketoni su pakirani oblici masti koje tvoje tijelo može koristiti za izvor energije. Znači, ketoni su u pravilu masti. Da. Kako tijelo proizvodi ketone? U jetri. U jetri. Na koji način? Koji su uvjeti potrebni da bi se ketoni stvorili? Znači, kao što smo spomenuli ranije, jetra je MVP cijele priča. Fakat je. Bilo da si u nisi. Jetra, detox, sve. Jetra radi sve. Um, znači, kao što jetra pakira ugljikohidrate, može ih pakirati u trigliceride pa puštati u krvotok kao masti. Tako, s druge strane, može uzeti masti i pakirati ih u ketone koji su, kao što je ugljikohidrat struktura, ali glukoza je valuta, tako je i mast struktura, ali je keton valuta kojom tijelo onda može funkcionirati. Um, razlog kad bi tijelo proizvalo ketone je kada je dovoljno niska razina glikogena u jetri. Znači, moram. Okay, znači, da moramo. Kada smo potrošili svu glukozu, mm -hmm. veliku većinu, znači dovoljnu količinu glukoze iz krvotoka, na no. iz mišića ne. Nego, na, znači to je miskoncepcija. Okej. Okay. I ovo što sam ranije spomenuo ako mi daš da se vratim uh dje, dje, dje ono iz kao čovjek preferencijalno probavlja ugljikohidrat, e, sagorijeva se prvo ugljikohidrat pa mast, therefore tijelo preferira ugljikohidrate, tu je savršena prilika da spinam tu priču. Ja mislim da nije da tijelo preferira ugljikohidrate, nego ako tijelu daš ugljikohidrat i mast, mast je ta koja benigno šeće tijelom, ugljikohidrat je taj koji diže krvni šećer u krvi i mora se regulirati, jer povišeni krvni šećer je toksičan i smrtonosan za tijelo. Isto tako, ako dodaš treći makronutrijent zvat alkohol, tijelo će dominantno i pr primarno metabolizirati alkohol. Znači li to da tijelo preferira alkohol? Znači, uzeli smo observaciju onoga što vidimo u tijelu i nažalost skočili do zaključka. I moja prizma je da tijelo je oportunističko, a ne preferencijalno. onda, sad će to spakirati. I, I, kad ti imaš situaciju gdje tijelo nema pristup ugljikohidratima, ja smatram da je tijelo tada u prirodnom nultom stanju, ne u nikakvom izgladnjivanju i ne u nikakvom nedostatku energije. Ti i ja svi imamo hrpu sala na sebi koje koristimo za energiju. E sad, mišići zadržavaju glikogen, zato je taj glikogen potreban za radnje. On je potreban za rapidne aktivnosti. Tijelo ga gleda kao resurs koji nije zatrošit. Jer šta će tebi, svi ti mišići na tebi ako ne glikogen da ih aktiviraš? To ne znači da je full glikogen rezerviran za mišiće, ali uistinu govorimo 90 plus posto glikogena u mišićima se koristi za taj mišić, mali dio će otići u krvotok za, neko, za neku drugu aktivnost, a to je održavanje stabilnog šećera. Održavanje stabilnog šećera u krvi je zadužena jetra. Znači, kad, kad, kad sam rekao da tijelo ima nulto stanje, Možeš to gledati kao stanje u kojem tijelo uvijek ima neku određenu razinu šećera u krvi, ali taj kr krvni šećer nije ni visoko ni nisko. jedan i drugi ekstrem je poguban za tijelo. Tako da ja ne želim kao neki ketolik ovdje sjediti i demonizirati šećere, ja ih obožavam. Ja mislim da svaki čovjek treba jesti maksimalnu količinu ugljikohidrata dok god zadržava određenu razinu ketoze, odnosno ketona u krvi. Tako da, ti kad ne jedeš dovoljno dugo, dovoljno dugo vremena ugljikohidrate, pod broj 1, tvoj krni šećer se stabilizira jer više nema dolaska novoga i on s vremenom se troši, zato li određeno od tkivo tipa mozak će uvijek u nekoj magnitudi troši šećere iz krvotoka. Tada će, da ne radiš ništa, tvoj mozak će lagano, polako tvoj krni šećer trošit. I kako on u krvi pada, tak će jetra reći ok, moram ga vratiti u normalu i pumpa će svoj glikogen van. U nekom trenutku kad se taj glikogen potroši iz jetre, iz jetre jetra će reći ok, počinje pakirati ketone uzima masne naslage i pakira ih u valutu kojom tijelo može raspodijeliti odnosno keton je gorivo koje može bez prisutnosti inzulina probijati membrane stanice i bez prisutnosti inzulina dolazi u sva tkiva tijela kao potentnije gorivo od ugljikohidrata jer je kompaktnije, daje više ATP -a. i isto tako ima sad to su niz benefita koje možda ćemo ući ili ne ali, basically, priča je ta. Jetra je taj igrač koji se mora potrošiti. Ne mišići. Da li postoji neki drugi način na koji će jetra uzeti uh, potrebne, st ja ću reći banalno, stvari kako bi proizvela ketone? Ili isključivo traži iz uh, skladištene masti? Jer sad dolazimo do potencijalne situacije gdje osoba ima body fat 3%, mm -hmm. u ketozije, mm -hmm. što onda? Odakle pa će tijelo onda uzeti energiju? Ok, ona ima još 3% body feta, mislim... Ti si klinički u smrtonosnom stanju s 3% body feta. Tako da, tvoj problem... Okay, da, tvoje tijelo nema, nema od čega. Nekim ekstremima, Svačiš? nemaš od kuda. Do se nemaš od kuda. tijelo će jedno, u toj fazi, a ja govorimo o 3% body fat, za sve slušatelje to je ono, lik na stage na steroidima, koje je dve godine se pripremao. To je stanje u kojem libido je nula, erekcije nije bilo, menstruacija nije bilo. To je stanje u kojem tijelo sustavno umire. Ja sad tebe pitam, da li tijelo ima ikakvu šansu da pronađe nekakav vid energije koju će iskoristiti u obliku ketona? man sam htio reći. Ne znam da li će biti ketoni, ali znam da će početi razčlanjivati druga tkiva, točnije proteine, koje će konvertirati u šećere za izvor goriva. Jer u trenutku gdje ti imaš tako nisku razinu body feta, tvoje tijelo zaista gleda survival. Znači sve što nije funkcionalno u ovom trenutku, ne sutranjeg, sad, nije bitno. I u tom trenutku mišići postaju vrlo potrošni sustav. Pa da, da. A ako misliš zadržati mišiće, s kojim treningom, s kom energijom, tako da je zaista je neodrživo imati 3% body fat i mišiće, uh, ali u tom slučaju ja mislim da tijelo neće, neće ići konverzija iz proteina tijela u šećere pa u ketone i ne može, nego će ići u šećere i u direktnu energiju kada si pojeo karb. I sad ja ponovo idem uh -huh. na tom tragu. Po toj nekoj logici... Kako ja sad to vidim, a želim da mi ti to objasniš i hmm. gledateljima i slušateljima. E, tijelo traži e, skladištene masti kako bi proizvodio ketone. Je li tako? Mi ćemo u nekom trenutku to potrošiti. Što mi onda radimo kako bismo nadopunili ponovo te masti kako bi tijelo to moglo ponovo pretvoriti u ketone. Jer ja se tebi pitam na temelju toga koliko i na koji način se onda ketoza može održavati dugi niz godina. Mm -hmm. Ja sad ne pričam o kratkoročnom stanju od tjedan ili dva gdje će da. tijelo moći koristiti body fat kako bi pretvaralo ketone, nego ja te pitam na koji način onda ono nadomješta te masne naslage kako bi opet ketoni se mogli proizvoditi. Iz hrane, mm -hmm. iz masti iz hrane. Ali mi smo sad ovdje imali situaciju gdje ako... Uh, dobro, na koji način onda... Da li postoji nekakav sustav na koji će uh, tijelo iz hrane bez prisutnosti ugljikohidrata, odnosno sa malo ugljikohidrata uh, skladištiti masti? Eno, sad ćeš, znači, Da siguran da pratim pitanje. Prvo je još jedno Da li postoji način na koji će bez prisutstva ugljikohidrata uh -huh. tijelo skladištiti masti? Da, ako... Znači, mi smo sad, Ti si sad objasnio da višak ugljikohidrata iz jetare se skladišti u masti, jel' tako? Sad ja te pitam, a što ako mi ne unosimo ugljikohidrate, kako se onda skladišti ta mast? Isto je i dalje kontekst kalorijskog unosa tu. Znači ako ti konzumiraš prevelike količine energije, tvoje tijelo će proizvoditi ketone koliko treba, sve ostalo ide u masne naslage. Dobro, ali na ko, ja te pokušavam neku kemijsku strukturu da mi objasniš da li, na koji način u biti bez prisutstva ugljikohidrata mm -hmm. će jetra skladištit mast u uh, okolna tkiva odnosno, mm. odnosno uh, masne uh, naslage <clears throat> da ne znam, ne znam da li ti ne odgovaram znači ako, ti kon, ako ne konzumiraš ugljikohidrate znači da konzumiraš više masti jel tako znači, Dobro. U... Da, li, da li onda e, jetra metabolizira mast koju mi unosimo kao višak da. i skladišti u mast. Da. Znači nisu samo ugljikohidrati ti koji se skladište u mast. Ne, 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 ne. apsolutno Jer... sve. Možeš i proteine skladištiti u mast, samo je puno skuplja, skuplja, proces transformacije. Ali bilo koji makronutrijent može završiti u masnim naslagama ukoliko je, je viška ku potreba za tijelo. O, da, da, okay. Mi pričamo malo o kompleksnim stvarima, tako da je jako teško i objasniti čisto da ljudi koji Da, ne, ljudi, ne apsolutno. Apsolutno svaki makronutrijent u kontekstu količine može završiti kao višak. Ne, čisto disclaimer ketoza nije magično rješenje u kojem ne možeš se odebljati ili da je magično rješenje u kojem svi moraju upravo, upravo, upravo to, je to želim prvo kontekst reki. koji sam da. ja htio postići da to nije ultimativno rješenje za gubitak masnih da. naslaga. to je samo vidna koji se može dogoditi tako je. jer mi možemo i dalje unositi više kalorija. opet pričamo o ovom načinu opet mi možemo unositi više kalorija da. koje iako smo u ketozi ne znači da ćemo gubiti masno znači tijelo će kako koristi, tako će ih samo mijenjati sa drugim da. zato sam te pitao jer ako, će tijelo na, ako ćemo ići s onom uh, pričom da je keto dijeta najbolja za gubitak masti u vidu ono idealno rješenje, mm -hmm. mast se više ne vraća i ne znam nije šta <clears throat> po toj nekoj logici mi bi u ketozi mogli biti samo određeni period vremena okay. i ne bismo mogli biti dugoročno u ketozi, iz razloga da bi prije ili kasnije potrošili se zalihe masti koje da. imamo i što onda i, šta onda? I to se upravo banko cijeli insulin uh, carbohydrate uh, model of obesity, upravo banko. to je to je to što fitness ljudi kažu doktorima i kažu hej, ako je samo sve stvari inzulina i dogodi inzulin nisko, odnosno ti si u ketozi jer nema karpsa i svega, inzulin je nisko zato nema karpsa, kad nema karpsa idu ketoni i šta onda? Upravo je to, znači, da nije, da je taj model točan, mi bi svi trajali u 3% body fat i onda umrli. Ne, upravo to, ketozi se možeš i to je mit, jer, jer ljudi posljedice kad imaš apropo onog ranijeg razgovora se o blogovi i to imaš jako puno vanjskih blogova koje ljudi kopiraju ovdje čak nekad dosta samo prevedu i onda ti fat burning se izjednači sa fat loss znači sagorjevanje masti nije što je gubitak masti i to je tak subtilna transformacija riječi koju prosječna osoba prosječni slušatelj neće skužiti razliku da, ja u ketozi masti, to je zato jer ih jedem to je zato jer moje gorivo je dizel, a ne benzin i to je to Jako ja puno dizela sam uniju sebe, ja neću sagorit masne naslage za sebe. Znači, ako jedem puno masti, ja ću ih i dalje skladištit. Samo i ja, kao u ketozi ili bilo koliko je u ketozi, dominantni izvor goriva mu je mast i oni sagorijevaju masti day to day za svoje aktivnosti, ali ne znači da na kraju dana su sagorili masnu naslagu, jer to visi o kontekstu ukupne prehrane ti si, um, malo prije u jednom trenutku spomenuo uh, o tome da naša jetra, recimo ako unosimo stalno ugljikohidrate i sad naglo pređemo na ketozu, neće znat se nositi sa tom situacijom. Znači mi imamo situacije gdje se tijelo navikne, jel tako, koristiti određene ja. uh, strukture u hrani, tako. Da li bile to ugljikohidrati, bile to masti ili što god, no. ili alkohol mislim. Jer imamo, imamo, imamo primjer gdje alkoholičari puno bolje metaboliziraju da. alkohol Tako. iz razloga da je njihovo tijelo to naviklo Tako. Uh, što je s tom navikom da li, ona, da li se ona zaista događa ili da li postoji nekakve granice mislim ne granice, da li postoje nekakvi trenuci gdje mi možemo reći sad se tijelo naviklo na ketozu na ketone mm. Mm -hmm. kako bi ti odredio taj trenutak od svog klijenta gdje se tijelo naviklo mm koristiti masti i mm -hmm. da je već ušlo u ketozu. Uh, nema, nema science based odgovora, u smislu nema ono uvriježenog parametra. Uh, neki ljudi vole gledat visinu ketona u krvi. Ja smatram da je to pogrešno. Recimo, imam, jedan od digitalnih proizvoda je taj ketovodič koji ovo sve što pričamo prolazi i za fitness ekipu i sp pokriva sport i sve. I tamo baš prolazim kroz ta istraživanja Finian Volek. To su dva autora koji ubijaju ketozu, oni su onak Nikola Tesla ketoze u Research science -u. oni fakat rade dobru stvar. I kad su, oni su ti koji su postavili neki temelj nekih gausovu krivulju ketoze. Tebi je jasno, možda slušati slušatelje ne, onako, uzmeš masu ispitanika i vidiš, ok, vi ste u x vremena u ketozi, koliki su vaši ketoni? Neki su od 0,1, neki su do 5. Ali gaus je u između 0,5 i 1,5. I oni su to stavili na tu gausovu krivulju, rekli, dogod ste između 0,5 i 1,5, ti si u optimalnoj ketozi. Sve ispod toga je, eh, sve iznad toga je, eh, jel, i, nije saz... i, oni su to stavili kao njihovo saznanje. Međutim, mi smo krenuli s tim, dok to iz researcha dođe u blog, proš prošlo 62 transformacije to tog šta se htjelo reći, završi u tome dok su ketoni 0,5, 1,5, od 0 do 5 do 1,5 milimola po litri, ti si u top ketozi. Ja smatram da to nije ispravno, svako individualan, svaka razina, svak, osoba će imati različitu razinu ketoza ovisno svojim potrebama. Tijelo će proizvoditi ketone koliko mu treba, a ne koliko je neki research rekao. Da, da, se vratim na pitanje, ne bih rekao da je mjerit ne dobro, iako će neki ljudi reći science to pokazuje i nažalost neće biti u krivu. To je onaj problem sa scienceom, ti se možeš pozvati na to i neće ti nikom moći reći da nije tak. Tako da nemaš onaj tehnički parametar da kažeš neko se naviko na ketozu, da se sve, svi parametri koji imamo su prilično subjektivni. Iz mojeg iskustva s klijentima, čovjek koji je onako ko ti, onako fit, aktivan, zdrav, po svim nekim generalnim smjernicama, u roku dva tjedna možeš očekivati da si ušao u ketozu, nakon toga i prošao si te takozvane simptome ketogripe, ako ćeš ih uopće imat, nakon toga za tebe na nekoj praktičnoj razini ti ćeš u roku ukupno mjesec dana reći za sebe da si stabilan. U pozadini će još tijelo se razvijati možda mjesec dana, ja bih rekao. Ali neka taj proces na natrat... U smislu razvijeće prilagodbe Prilagodbe, ali ih nećeš ti na day to day razini nećeš osjetiti. Primjerice, um osjetit možda na treningu da ti je zadnja dva ponavljanja i jedna serija bicepsa slabija. I to je zato tijelo u tom bicepsu, na ovom primjeru, i dalje mašineriju mijenja. Na, ti na staničnoj razini mijenjaš izvore goriva, na staničnoj. I to je kompleksan proces. Tako da, al ti na day to day ćeš biti puno više vezan za kognitivni performans, ti ćeš se bolje osjećati jer namjenice koje jedeš neće biti toliko inflamatorne, ketoni su izuzetno drugačije, djeluju na mozak. Tako da ti svoje svjesne perspektive ćeš reći ja nakon dva tjedna sam iz, ili nakon tjedan dana već osjećam da je to dobro. Ali onako, ako moram reći full okvir, između dva tjedna i šest mjeseci ti može trajati taj cijeli proces prilagodbe. Ali na praktičnoj razini, između dva, maksimalno tri tjedna, ti si odradio sav glikogen iz jetre, ti si prešao ketozu, ako smo dobro rebalansirali elektrolite, što je tema za sebe, ti bi trebao prilično neometano ući u taj cijeli proces. I onako, kad se šećeš po gradom, nešto se ti ništa drugačije osjeća nego neko koje nije u ketozi, nije, nije ništa tu magično. Koliko ugljikohidrata bi prosječna osoba mogla unijeti, a da ne bi izašla iz ketoze? Da, sad objasni taj potrebu i mogućnost unosa ugljekohidrata... Mm -hmm i da li postoji nešto zbog čega bi mi morali unijeti određenu količinu ugljikohidrata, uh -huh. a da smo i dalje u ketozi? To je jako ogromno pitanje. Znam da si ga pitao ovako. Ajmo ovo, da li moramo ugljikohidrata, ajmo to spakirati, jer volio bih, ako ćemo se dotaknuti tog dijela ovaj put ili kaj god, volio bih to pokret, sad ću se fokusirati na koliko karb sad dnevno jest, jer dok smo na toj praktičnoj razini to može. Naravno. Jer, ali ovo, mi je, ovo je pravo pitanje, ovo drugo. Um, uh, opet, research science će reći 35 do 50 grama netog ugljikohidrata I ti nećeš moći reći, to je krivo. Svi ljudi kad glaš, uzmeš ljude u ketozi, daš im x grama ognikog i oni jesu, oni su u ketozi na taj način dođeš do na neki general recommendations. Uh, u praksi, ti si osoba s dva metra koja trenira vater polo, ti moš jesti 100 grama bez beda. Upravo zato sam te I... pitao, ja to već jednom spomenuo u podcastu gdje, gdje sam dobio par odgovora kao ono šta pričaš. Uh, slagaću i nisam siguran točno više u taj podatak, ali da li je bilo 250 grama ili 300 grama uh, no. kod uh, profesionalnog biciklista? Peter je, je. sam što pri... to da. objašnjava I to da. Ono, znači, da. Uh, mislim da je čak bilo 300 grama, ali je nebitno koliko je grama je, On, ja, i nije izašao iz ketoza. Sve riža bila, tija, da. To je to, je to. ne razumijem. pitam, koje... koje su granice, koje su potrebe, koje su... I to, ne mogu ti reći jer je ovo individualno, ali ak... Ajde onda objasni o čemu, osipno. o čemu ovisi koliko mi grama ugljikohidrata možemo a i dalje ostati u ketozi. Da. Opet, nema mehanicističkog modela koji će reći ovaj parametar gledamo i to. U mojem iskustvu i onom što za sad imamo podatke, ti je dok god jetra ne prestane proizvoditi ketone, ti si tehnički u ketozi. Ajmo to definirati, tak, tak, znaš da si u ketozi. Stanje ketoze je prisutnost ketona u krvi masa ljudi koja uopće nije u ketozi, niti je čula za ketozu, po noći je u ketozi. Znači, posjeca ako postiš 8-16 ili naguraš na 20 sati, šanse su velike da ovih 19-20 sat svog posta ti si ušao u, ketonu, u ketozu. Jer tehnički bit u ketozi znači imat ketone u krvi. Znači, ljudi, mo, htio bi to prvo staviti. Znači, bit ili ne bit u ketozi je sivo područje, ne crno-bijelo, nema nekih vrata. A, drugo, a, nije isto unjet. ajmo, reći, ajmo se držati ovih preporuka, ali fakat za proćnu osobu koja je sjedilački način života, 30 do 50 grama neto ugljikohidrata i moramo reći neto objasniti, uh, bi bilo stvarno generalno dobro, do, dobar, uh, dobro pravilo. Međutim, nije isto unijet 30 grama odjednom, ili unjet 50 grama kroz cijeli dan. Jer na kraju priče, ako, ako sam uspio možda ona analogija ramena i koljena, signalizacija, ako sam uspio to i ole približit ljudima, tijelo uistinu funkcionira kroz signalizaciju. Ti si imao puno ljudi koji sjedli ovdje, koji su pričali i o signalima u neurona i, i, i navike i Sva Na svakakvim razinama se ta signalizacija odvija. Ti ako uzmeš puno šećera odjednom, to je jaki signal tijelu da treba inzulin. Više inzulina i više ugljikohidrata odjednom, je veći signal jetri da prestane proizvodnju ketona. I s druge strane je signal ostatku tijela da luči ketone van jer je prisutnost ugljikohidrata upravo tu. U tijelu nije je paralelna mogućnost imati jedno i drugo gorivo, odnosno je u kratkom vremenu, ali ne, ne kroz dugi, niz, duže vrijeme, to, to nije dobro za tijelo. Tada tijelo, kad ima prisutnost puno ugljikohidrata, će maknuti ketone van, kad nema ugljikohidrata će proizvoditi ketone, taj, taj switch je. Tako da, prije nego što kažem, prije, prije nego što želim da se ljudi vežu na 30 do 50 grama, ja bih da se ljudi vežu na to koliko grama odjednom. I onda na to se nadovezuje Peter Atija, koji je u ovom slučaju je bio triatlonac ili, ne, on je biciklist. Znači, on ima višesatnu aktivnost. I ti njemu daš 300 grama karpsa kroz tih više sati. Ako, za ove koji su do sada odslušali i, i, i sjećaju se da smo ranije spomenuli da je taj koji se dominantno i primarno koristi za izvor energije, taj čovjek trenutno pedalira za goli život. Svaki karb koji je on stavio u svoje tijelo ide direktno u sagorjevanje e, energije, znači za mišićnu aktivnost i za glikogen u mišićima koje mu se trenutno troši. Jetra nema veze s tim. Njegov trenutni, njegov trenutni prioritet nije koliko mi je ketona u krvi, nego je direktno sva energija u fizičku aktivnost. Tako da je kontekst bitan. Znači, dva, da sumiram, dva glavna faktora. Jedan je da ne uzimaš te karbse odjednom, nego kroz period vremena, jer je taj glikemijski indeks i, ima neki efekt. I drugo je kakav ti stil života i koliko ti možeš tolerirati tih ugljikohidrata. Ako si neki lik koji troši glikogen iz mišića na redovnoj bazi, ti konzumiranjem glikogena ćeš taj isti glikogen napuniti. To ne znači da oni koji ne jedu karpse ne mogu napuniti taj glikogen samo kroz druge procese. Mm. Što nama ketoza i keto oblik prehrane zapravo daje? Znači, zašto bi netko uopće trebao razmišljati da pređe na takav oblik prehrane? ako mi imamo opciju gdje ugljikohidrati nam donose brzo energiju ako pazimo na koliko ju unosimo zašto bi mi onda uopće trebali raditi nekakvu vrstu restrikcije u mm -hmm. prehrani jer možemo reći da keto prehrana radi komplikaciju u našem životu koliko god, ok. Komplikacija može biti banalna poput moram samo razmišljati o tome što jedem no. u nekim situacijama. Zašto bi ja sebi morao raditi tu komplikaciju u životu? Evo. Koji bi benefiti bili da bih ja uopće razmišljao o tome? Hmm. Um, trik je. Zato, zato jer ja sam ovdje kao ketolik, ali ultimativno moja poruka je da se ne fokusiraš na ketozu. Ketoza je samo korak do jednog dubljeg rješenja. E, to je kod da te ja pitan kakav auto voziš ti mi kažeš dizel Van substrata koji tvoj auto koristi, ja ne razumijem kakve gume ima, koliko jaki motor ima, šta je s limarijom i slične stvari. Tako da fokusirati se na dizel ne, ne, neće nećemo ništa nužno napraviti. I a propo ovog, ranije većina ljudi uđe u ketozu da nije ni svjesna. Ja se fokusiram da sam ja ketolik, zato prosječna osoba kad čuje keto će biti im bliže barem 2% to što ja zapravo zagovaram. A ono što zapravo zagovaram je da je ketoza slučajni put u kojem tijelo završi kad eliminiraš sve probleme moderne prehrane. Znači ti ćeš samo po defaultu završiti u ketozi. Tako da benefiti ketoze su jedno i benefiti nekog drugog oblika prehrane koji igrom slučaja ujedno i ketogen. Bez da, da, da zbunim te dalje kad god imaš ketone u krvi, ketoni su izuzetno stabilno, potentno gorivo. Gledaj to kao at male atomske bombe, znači koje neometano prolaze kroz barijeru, taj blood-brain barrier, znači barijera krv-mozak. To znači da tvoj mozak uvijek ima impu signal, impuls, da je energija raspoloživa. To znači da ljudi koji imaju prisutne ketone u krvi će osje osjećati stabilnu, konstantnu i nepromjenjivu razinu energije. Znači neće imat one anksiozne hajpove nakon šećera, kao i one kreševe u dva popodne nakon ručka, nego će imati konstantan fokus. I nekim ljudima je to uistinu zastrašujuće. Kad dobe bazno stanje koje ti otvoriš oči i ti si 100%, ti si spreman, ti ne traš faze, kave, doručke da me dignu, ti si doslovce od, od jutra do na večer, bum i to je zbog toga znači blagodatnog efekta ketona na mozak da li je to blagodat ketoze? Nije to je blagodat ketona ti možeš imati ketone bez ketoze ja znam da možda ovo sad ljude buni okay. da, ali samo zaista ako mogu reći taj punchline fokus, iako je fokus mog rada na ketozi ne želiš se baviti s time koliko ja ketona imam ili nemam i koliko ja jesam unio ili nečeg nisam, jer je to ovaj zatvor o kojem si sam spomenuo da je restriktivno Problem je rješenje Benefiti ketoze su mnogi Od smanjenja inflamacije Do toga da rješava neuro, Neurološke poremeće Konkretno to je, to je terapija Za uh, ovu Epilepsiju Znači dječnik će ti ju prepisat Supresija apetita Koja dolazi upravo iz istog efekta Znači ketoni su potentno gorivo koje putuje tijelom I signalizira tijelu da je energija obilna A ne nedostatak u krvotoku Da je energija potrebna Ukratko neki ljudi imaju iskusiju povećanja metabolizma, koje ja ne znam opisati. Evo. Znači, jedan dio mogu objasniti, a to je kad prelaziš u ketozu, imaš onaj keto, keto adaptacije, ljudi imaju onaj keto zadah, to je doslovce ti izdišeš masti. Možda se tu troši ove nesavršenosti tijela, možda se tu javlja to povećanje metabolizma. Um, ironično, sinteza proteina jača. Zato je ti kad ćeš biti u ketozi ćeš jest više masti, ješćeš više kolesterola a kolesterol, kolesterol je backbone svejednog anaboličkog hormona u tijelu on je osnova svejedne stanice, odnosno njene membrane to znači da će ti mišići biti otporni na mehaničku tenziju ujedno blagodatno djeluje na inflamaciju koja se javlja nakon što odradiš trening tako da izronično iz perspektive mišića odnosno gradnje mišića imaš povoljniju signalizaciju za rast to samo neki od benefita. Ali oni su vezani za ketone, a ne za ketozu. Ketoza je samo stanje gdje su ketoni prisutni. Ne znam da li to će ljudima sjesti. Okay, okay. Reci mi onda Znaš. na koji način ja mogu imati ketone u organizmu i imati ih konstantno da, da bi imao sve te benefite, da. a da nisam u ketozi. Maknuti ugljikohidrati iz prehrane. I to je taj punchline koji moj rad, pokušava okay, reći. Do koje granice maknuti? Maknuti ih sve u potpunosti? Maknuti određeni dio? Maknuti određenom dijelu hmm. dana? Ili kako? E, osobno, ja ja sam lik koji već tri godine ne jede nikakve ugljikohidrate. Znači, ako sam ih dobio, dobio sam ih iz mlijeka. Ne jedem povrće, vlakna, ništa tako. To ne znači da treba biti tak ekstremno, ja samo želim reći ljudima da može tako i da je jednako zdravo, jednako je potpuno. Dok god imaš osnove hrane, a to su meso, mlijeko, jaja i riba, sve životinske sirovine na bilo kojem obliku će biti sve što naše ljudsko tijelo treba. Sve drugo tijelo će proizvesti samo po potrebi. E sad, ti po defaultu kad se fokusiraš na meso, mlijeko, jaja i ribu, ti po defaultu nećeš jesti ugljikohidrate, po defaultu ćeš ući u ketozu. Nećeš nikad znati da si ušao u ketozu, neće te biti briga koliko si duboko u ketozi i ti svi benefiti koje ćeš osjetiti, djelomično će biti zbog ketona koje smo spomenuli, a djelomično će biti zbog kolesterola i masti koje sad na jedan put obilno jedeš. E sad, glavni benefiti tog ketogenskog stanja su upravo iz eliminacije procesuiranih ugljikohidrata. Ja nemam problem sa šećerima, nimalo. Ali mi nikad ne unesemo goli čisti šećer, onak žlicu šećera u usta. To uvijek dolazi u kontekstu neke rafinirane hrane, pune alergena, pune aditiva, pune, pune moderne procesuirane hiperpalatabilne hrane. Ja kao proizvođač proteinskih barova i to kažem da je tak. I kad eliminiraš to, ljudi ne rješavaju jako puno svojih problema u prehrani. Od onih jednostavnih tipa IBS i nadutost do letargija. Ljudima, ljudima doktori danas predlažu ovaj oblik ketoze za depresiju i anksioznost ljude koji imaju autoimune napade znači sve krenulo s mojom tada curom mi smo njoj sa tim oblikom ketogene prehrane riješili autoimunu bolest imao sam nedavno klijenticu sa psorijazom kandida, gastritisi to su sve stvari koje dolaze kao benefiti ali ne nužno ketoze kao ketoze koliko je eliminiranje ugljikohidrata pa igrom slučaja završiš u ketozi jer tijelo onda se šalta na to gorivo Nadam sam da sam ovaj uspio približiti. Okay, um, jer sam meni promijenio totalno percepciju sebe. Da. Ti za mene više apsolutno nisi ketolik. Da. Ja sam u ketozi, ali nisam, nisam ketoguru. Od mene nećeš čut samo mjeri ketone i što dublja ketoza to bolje. Od mene nećeš čut da u ketozi sagorijevaš masti ko pečnica, u mene neće čut da se u ketozi ne možeš udebljati. Od mene neće čut da u ketozi ne možeš raditi mišiće, jer možeš. Od mene ćeš čut da je ketoza samo korak nus produkt fokusiranja na kvalitetne namjenice u prehrani. Ok. Da. Objasni nam onda svoj oblik prehrane. Objasni nam ono što ti kod sebe provodiš i što možda zagovaraš. Mhm. Mm ne znam da li zagovaraš za druge tako mm. nešto. U smislu predlažeš. Da. Ne je nužno ono, biti keto warrior ili... Jeli... Da, da, keto guru, da. Reći ću carnivore warrior. Da, da, da okay. Jer znam o čem je riječ, ovaj, rekao si mi. O... Objasni nam onda kako izgleda taj oblik prehrane, koji su njegove pogodnosti, koji su njegovi nedostaci, jer siguran sam da postoji neka vrsta nedostataka. Ja ako i ti ne navedeš, ja ću ja <laughs> ovaj, molim te, objasni onda taj svoj oblik prehrane. Um, znači, meso, mlijeko, jaja i riba. Je sve što ti unosiš, apsolutno ništa da. drugo osim toga. Mislim, M voda, ali... Da, e, mora, onda, ako ćeš tako gledat, onda moram staviti disclaimer ja proizvodim proteinske pločice, stalno nešto testiram, moram probat. Znači, ako ćeš gledat da li sam stavio usta nešto drugo, naravno da sam stavio kakao, whey protein, badem, naš, sve što je u ovim barovima. Okay. Ali onako govorimo na praktičnoj razini što jedem, to je bilo kakav oblik mesa, mesne prerađevine, bilo kakav oblik mlijeka ili mliječnog proizvoda, bilo kakav oblik uh, jaja i ribu, iskreno jedem, ne jedem, ne, volim, ali izagovaram da je ok. Ako to četiri jedeš, ti ćeš biti u ketozi. Ako na to dodaš povrće, ti ćeš biti na tipičnoj keto, tipičnom keto jelovniku. Tako da skužiš da je okay, to blizan. Zašto je eliminacija blizan? povrća kod tebe? E, zato jer je bila, znači ovako, e, to je onaj rabbit hole koji sam, ako se vratimo, skroz na početak podcasta otišao. Ja sam sa svojom curom u, u to vrijeme probao ketozu i samo je taj rabbit hole išao sve dublje jer je u tom trenutku i krenuo iz e, liječničkih klječnički, krugova taj cijeli... Carnivor Movement, Sean Baker, Paul Saladino, Jordan Peterson ga je na Joe Roganu kao objavio jer on je tako rješavao svoju depresiju. I tad je to krenulo iz tih nekih autoritetnih krugova da više nije unutar četiri zida tak nešto kontroverzno, nego to je kao oblik. I tad sam ušao taj rabbit hole problema kod nekih ljudi koji mogu izazvati konzumacije biljaka. Općenito cijela jedna kategorija biljaka zvana ponoćnice imaju izuzetno velike inflamatorne čestice koje mi konzumiramo na dnevnoj razini. Koje su to? Of, gojtrogeni, oksalati, glu... Ne, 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 koje su to, koje je to povrće, mislim, um, patliđan, paprika, papar, sve one koje, koje kad sadiš u usta, niko normala ne bi jeo, ali mi volimo koristiti kao začin, jer kao... To, to, to tak sam ih ja zapamtio, ima ih masa. Um, I to te odvede onaj cijeli rabbit hole um, prirode i našeg poredka i funkcije i svega koje možda hoćemo ulaziti. Ja sam samo odlučio živjeti najekstremnije je moguće da pokažem ljudima ekipa ketoza ekstremna, vjerujte mi postoji nešto tamo što je abnormalno onda, ali sve od tamo do tu vam je dobro. Razlog zašto sam ja fan eliminiranja svega, barem na kratki period, i zato je vrlo elegantno rješenje za osobu koja ne razumije sve ove stvari o kojima smo mi pričali. I kod nekih ljudi, da bi riješili svoje probleme koje imaju, u će morati eliminirati sve i onda vraćati nazad, pojedine namirnice koje vole i žele imati u životu i onda znat da li ih one trigeriraju. I u slučaju uh, moje bivše cure i tog njenog problema sa štitnjačom mi smo morali maknuti sav gluten, svu soju i svu laktozu. Ona nije mogla mlijeko konzumirati. Mi smo smanjili antitijela u jednom prvom periodu. Ona imala taj interval tije, do 70 je kao normalan. Ona imala preko tisuću, nevjerojatno neki broj, uh, čak lažem, im bilo je 999, to tesne mjeri iznad tisuću, tak je, ta neka šema je bila, sam zaboravio. I mi smo ga smanjili na nekih par sto, onda smo morali maknuti laktozu. To ne znači da svi moraju, ali je puno elegantnije rješenje maknuti sve, zato jer smatram da u povrću nema ništa što na našem tijelu treba, a da nema u mesu, mlijeku, jajima i ribi. Da pričamo pančno. sad o vitaminima, mineralima. Da. Objasnim, molim te, što stoji iza te tvoje tvrdnje. Da jer mislim Razumijem. mi sad ovdje <laughs> radimo totalan shift i svega onoga što je nama preporučeno od, no. od kad znamo za sebe kad no. pričamo uopće o prehrani jel, o no. osnovne škole, o piramidi pre, prehranbenih mm -hmm. namirnica do svega ostalog zašto onda nama nije potrebno povrće mm -hmm. a... u tu kategoriju spada i voće jel, da. Jel, jel, za osnov, da. da, da, da evo recimo vitamin D je jedan od faktora u proizvodnji testosterona ti vitamin da dobaš isključivo iz masti onda imaš sve vitamine topive u masti, masti A, D, E, K okay. tako da njih ćemo maknuti njih ćemo odmah maknuti jer znamo da njih i onako dobivamo iz tako tih je. izvora I onda imaš s druge strane B, B6, 12 recimo njih trebamo u velikim količinama zašto? kad uđeš ne Molim? Meso, riba, ja, ja Ajmo onda ovako, idemo reci mi, očiti primjer. Reci mi, e, vitamin C. Supe. Vitamin C znamo da dobivamo iz voća povrća, jel? Mislim, znamo, ja, ja, se da, kažem da, da, da. Š, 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 šta je ponuđeno kao informacija. Da, znači, vitamin C, ovako, dva smjera. Jedan će biti onaj science smjer, jedan će biti praktični smjer. Na praktičnoj razini, um, ti vitamin C trebaš, između ostalog, ajmo reći, ne ajmo reći, nego dijelom, ćeš ih trebati za miš, mišićne funkcije ako moj mišić treba vitamin C, što se desi ja sam pojedem mišić druge životinje? Jer i moj mišić ima iste funkcije kao i ta druga životinja. Sve potrebe vitamina C koje su u mom tijelu su iste u istom sisavcu koji ima iste organe koja možda drugačije raspoređena, možda ima tri želuca, ne jedan, ali funkcija je ista. Dva vitamin C imaš u jetri. A, tri. Vitamin C se direktno kosi sa apsorpcijom ugljikohidrata. Drugim riječima, kad konzumiraš citrus, da, evo. kad konzumiraš citrus, ti imaš konzumaciju karpsa, odnosno fruktoze glukoze i vitamina C koji se direktno natječu na apsorpciju. Tako da isto ti je, ne znam, magnezij cink, isto ne možeš jedan i drugi apsorbirat. Isti, isti recept, koriste se isti probavni putevi da bi se jedan i drugi metabolizirali. Tako da, kad pogledaš research science, osim ako ne uzimaš abnormalno velike količine vitamina C, intravenozno, znači u, direktno u venu, efekt vitamina C je u najmanju ruku upitan za imunitet i za sve one prehladbene tvrdnje koje se govore. Znači govorimo o serumu vitamina C u venu u jako velikim količinama. Neke količine koje ti kad pojedeš vitamin C iz jabuke, je pitanje koliko ćeš ga dobiti. I on, kao topiv u vodi, se koristi za trenutnu funkciju i ne dalje. Ne, ne skladištiš ga nigdje. Drugo, kad jedeš meso, mlijeko, jaj i aj ribu, nemaš ugljikohidrate, znači apsorpcija onog što si poje će biti veća. I treće, ono što je fakat rabbit hole, rabbit hole u rabbit holu, je da se kontekst tijela mijenja kad eliminiraš ugljikohidrate van. Znači, signalizacija tvog tijela postane bolja. Ti sa manje hormona možeš napraviti više. Ti sa... Hormon štitnjače je recimo savršen tu primjer. Ili uh, vitamin C. Gdje ti imaš primjer uh, eskima koji nikad nisu imali, ja ne znam na hrvatskom kako se kaže, ali scurvy je na engleskom, to je bolest. Skorbut. Skorbut. Nijan s kim nema skorbut. Oni... To je ono što su moreplovci imali ono, otpadanje zubi, propadanje kostiju i takve neke stvari. A je, znaš više od mene o tome, jer da. nisu unosili vitamin C u nikakvom obliku. A šta onda je s kim radi? Di on, svoju, di on ima svoj citrus tamo na, na u onom ledu? Kontekst se mijenja naopako. Znači, neki ljudi će reći da je, ja ću se složiti i podržat ću sve koji sluša, ovo slušaju. Jetra je jedini multivitamin koji će vam ikad Jer jetra je ta koja menedžira sve vitamine, minerale, odnosno ditokse u tijelu. I tamo ćeš naći upravo to. Sve što tom tijelu trebaju u drugoj životinji na isto mjesto. Um, tako da imaš jako duboki rabbit hole koji trenutno research je limitiran. Jer ovo nije popularno i nije predloženo i smatrano je izuzetno ekstremnim i čudnim. Ja razumijem to. Ali kažem, sam sam se šokirao kako ljudi rješavaju svoje probleme u roku mjesec dana. Ok. Danas imamo hajku na jednog čovjeka. Da? Koji <laughs> se zove Liver, Lever King. King. <laughs> Sad ću vam podsjetiti na to. E, i moje pitanje tebi, kada mijenjaš svoj e, nik u Croatian Liver King? Liver King. <laughs> šalna strana, ah, šal stran. da, da. E, Imamo i onaj primjer iz prirode gdje će životinje nakon što predator ulovi životinju, masakriraju na sve moguće načine, prvo od čega će krenuti, prvo što će krenuti jest su uh, iznutrica, znači, mm -hmm. zašto je to tako? Ti si sad objasnio, ok, da se jetri nalaze toga, da li postoji još nešto zbog čega bi mi to trebali jesti? Koji su sve benefiti jedenja takvih namjernica? Okay. Um... Mišljenja su podvojena i ostajemo tvoren bit u krivu za ovo. Ja nisam uvjeren da trebamo jesti iznutrice, ali ako bi i koju trebali jesti, to je bila jetrica koju već redovno jedemo. Ako mogu dati jednu našu evo, seosku perspektivu, prilikom kolinja je jako normalno da se odmah u tom momentu klanja jede mozak i jetra, da se priprema za sve ljude koji su dio kolinja. Ja znam da možda u modernom svijetu ne volimo čut ali to je Klanje životinja je, je, je ja, normalan ljudski proces. Ja sam baš prošli tjedan... Da. Ti si upravo iznutrice. Mozak je jedan od najvećih delikatesa koje možeš pojesti. On je, zaboravi sam koji su, to su sve mikronutrijenti i zaboravit ću, osim kolina, zaboravit ću koji je, ali izuzetno pogodna za te neke mikro minerale. Kolin je jedan od njih, uh, sist, sisto kolin se kaže, substrat, zaboravio sam, bolje da ne ulazim u taj dio. Zaboravio um, jetrica je drugo. To je sve naša daleka prošlost. Vjerojatno dio nekog rituala gdje kad bi hvatili životinju je kroz pleme išlo srce, jetrica i je slično. Zato su to organi koji gube svoju nutritivnu funkciju ako se ne konzumiraju odmah, odnosno gube svoju potenciju. Dok, dok s druge strane mišić životinje je jako obilan. I mišić je onako njega možemo, njega ćemo prezervirati, njega napravit ćemo šunke, sve će to biti dobro. Ali ove stvari gube svoju nutritivnu kvalitetu. Ja mislim da su to naši preci daleki znali, da su zato konzumirali tako neke bogate stvari odma. Da li je to potrebno? Ima masa ljudi koji ne jedu organe uopće. ja mislim da nećeš u nikakav deficit ući. Da li ćeš imati optimalni, maksimalni unos svih vitamina i minerala koje trebaš? Ne, ali nećeš u nikakvom deficitu biti. Tako da, ako mogu apelirati da se jede, bilo ti u, bio ti u ketozi ili ne, ikakav multivitamin, to ne bi bila tableta, nek pojedi jednom tjedno 100 grama jetrice i bit ćeš, stvarno ćeš biti zlatan. Volio bih da jedeš jaja u svom životu i crveno mesa. I tu bi onda stao, ne moraju biti nužno organi, Idemo, ali ide... sam spreman biti u krivu. Idemo ja. dalje. Prvo ćeš mi reći jednu stvar, a to je, što je sa onom pričom o toksičnosti jetre? u smislu velike konzumacije jetre. Da li to može biti toksično za naš organizam? to Aha, konzumacija je, jetre. Aha, željezo. Aha, željezo. Ne znamo da, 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 znam da, da. koji je riječ dok sam sam se spojio. Da, da. Logika je sljedeća, znači jetra ima puno vitamina A. Vitamin A u velikoj prekomjernoj konzumaciji može biti toksičan za tijelo, zbog toga ga jetra mora metabolizirati. Da. Te radikale izbaciti iz tijela. U praksi se to neće desiti. Govorimo o pola kile jetre dnevno ću bumnuti. To, to ne jede niko. Polarni medvjedi su ti koji jedu tak nešto. I to opet kad uhvate plijen, on u jednom danu pojede jako veliku količinu ne, ne, tu ne, jetre. egzekli. Exactly. Uh, u praksi nećeš doći na taj problem. I zato kažem, jetrica jednom tjedno 100 grama, to je dva prsta... To je ništa. Tako ako jedeš svaki dan organe, možda, ali su i to dalje nerealne razine. To znači da i dalje... I, i, i mora bi jest sirove. To je isto triki stvar. Jedan onako praktični savjet svima. Kad hranu kuhaš, pečeš i slično, oslobađaš veći proteinski kontent iz te hrane, ali uništavaš nutrijente. Kad jedeš sirove namirnice ne mora ulaziti to onda. Ne, ako, ne, ne, da a, a, kad jedeš sirove namirnice, onda ćeš dobiti više vitamina i minerala iz te namirnice jer nisi denature, nisi, nisi uništio procesu sagorijevanja, odnosno kuhanja hrane. Ali s druge strane, proteini koji su u toj namirnici se nisu unfoldali, nisu se dovoljno oslobodili da bi bili u, u potpunosti 100% učinkovitosti apsorbirani u naše tijelo. Kako to izgleda kod u praktičnom svijetu? Kako ti konzumiraš takve namirnice? Ja sve kuham i pečem. Uh, ironično mislim ako kupiš salamu ili sir to je sirovo. To je, možeš reći da je o, Mislim, kobasica s kobasicom u je sirova, sirova je stvar. samo što je dehidrirana. dehidrirana tako, je. tako je. Tako da tehnički ti jedeš ljudi kad ču jedem sirovo meso znaš, a zapravo jedeš ga. Ja jetrica volim jest sirova i to je samo zato jer mi se ne da kuhat. Tak malo jetrica mi se ne da kuhat a znam da ih jedem zbog nutrijenata što znam da će dobiti više ako nego pečeno. I onda ti imam kod dobrog mesara, to svim ljudima bi... Čak ne, za proječnog slušatelja ne bi predložio da mora nužno je sirovo. Sam želim reći, neće ti se ništa desiti, neće ti neć uboliti, neće ti ništa bit. Ali nađeš dobrog mesara, pitaš ga kada je dobar izvor namirnica u pitanju, jer on će ti znati reći posljedica ako je teleča jetra to je po meni najbolji izbruk koji možeš imat kupiš se kilo dvije nareži si na male porcije, zamrzni i vadi si jednom tjedno van taj komadić, ja ga volim dosta, i posoliti pojest i to je to ne morate ne mora ljudi kn, kn, n, ne, nei, naš, pa, mislim, ali to što je možda uistinu, mnogima ovo, odbojno ne znači da ne bi trebali čut za to, A ok, ako možeš to <aime> na, provariti u svom u mozgu, ja rekao prije nego u želucu Ovaj, možda razmisliti o takvom nekom obliku e, još sam te htio pitati po pitanju toga e, ti jedeš jako puno mesa mislim gotovo jedeš ja. samo mesa u pravilu da. E, što je sa vlaknima što je sa probavom u smislu e, prolaskom te hrane mm -hmm. kroz cijelu probavu i izlaskom odnosno Ka stolica, nećete pitati kakva ti je stolica ali doslovno da. No da da objasniš taj bi rekao mit možda mm -hmm. da su nam vlakna iz e, biljnog porijekla zaista potrebna da um, praktični odgovor je da vlakna su samo stiropor u našem probavnom traktu dobar dio njih se ne absorbira odnosno dobar dio njih se ne, ne razgradi da bi će došli do nutrijenata koji su u tom povrću ili voću Uh, dio vlakana je topi u vodi, dio nije. Onaj koji nije topi u vodi ti je doslovce izađe u tvoj stolici takav kakav si pojao. Primjer praktični, <laughs> pričam o tome, bože moj. Uh, pojedeš klip kukuruza, naćeš dobar dio zrna kukuruza u svojem izmetu sutra ili kad već. Tijelo ne može to probaviti. Tada dakle, imaš taj oblik ne topivih vlakana. I dakle, imaš topiva vlakna u vodi koja se pretvori u neki viskozni gel. Primjer ti je čija sjemenka, od njih se rade oni pudinzi, ili Zobene mekinjami, da. Znači, prošle su godine, ali zobene mekinja znači da se zovu. Uh, to su one stvari koje dodaš u vodu i dobe volumen, napuhnu se. I to su stvari koje pomažu nama da podmažu crijeva za uh, izbacivanje izmeta. Međutim, ja ne vidim svrhu i potrebu za tim. Jer ako moraš podmazati crijeva, znači da već imaš konstipaciju po defaultu. To znači da nešto što jedeš ti uzrokuje konstipaciju. Uh, i onda uđeš u cijeli rabbit hole svih probavnih uh, smetnji, znači ljudi koji imaju uh, IBS, ljudi koji imaju... Uh, Iritabili bowel syndrome. Da, i, uh, simptom, je, da, da, simptom iritabilnih crijeva. <laughs> I ljude koji imaju problema s kandidom, znači uh, uh, ili SIBO. SIBO je small intestine bacterial overgrowth, znači nakupljanje bakterija u tankom crijevu. Znači bakterije koje smo spomenuli ranije su u debelom crijevu i tulumare. mare dođu u tanko crijevo i još cijeli taj trakt napune. Jednostavno u tijelu se javlja prevelika količina stranih bakterija koje uzrokuju velike probavne probleme. Jedino efektivno rješenje kojim se SIBO rješava je eliminiranje svih vlakana iz prehrane. Jer ti ih ne probavljaš, oni završe u debelom crijevu i tamo hrane neke bakterije. Nekad dobre pod navodnicima, nekad loše. I ja smatram da vlakne su net neutral, Znači, vlakno, ne biljka, nego vlakna su net neutral, kao stiropor, već sam više puta spomenuo tu riječ. Neće ti ništa dat i neće ti puno uzat. Ali neki ljudi, poslije se radi o ovim funkcionalnim vlaknima, vraćajući se skroz nazad na početak, neki ljudi će imati probavne smetnje, neki ljudi će imat proljev, neki ljudi će imat napuhnuto plinove. i to je zato jer naše tijelo to ne probavlja, nego bakterije koje su u našem debelom crijevu. A taj mit tih biljaka je upravo iz toga, jer u nekom trenutku je neko imao konstipaciju, i kad je pojeo dovoljno topivih vlakana, to mu je pomoglo da izbaci taj višak materije van. Međutim, ako proveš i samo, samo fizički zamislit, ti imaš svoj trijevo i sad imaš tu zastoj. Jel, tu, je, tu je izmet koji je čvrsti, ne može van, imaš konstipaciju i sad ti dodaš hrpu vlakana još on top gore. Topiva vlakna će proći, pa će podmazat, pa ti možeš to izbaciti. Ali ona ne topiva, onaj kukuruz od početka, će i dalje biti na vrhu gore. Ti, ti si samo kreirao puno izmeta. Ja sam prvi koji je kriv kad kaže da sam asocirao frekventne stolice, obilne stolice sa zdravljem. Ja sam prije nego svega ovog, prije keta, prije full mesa, sam bio vegetarijanac šest mjeseci jer sam htio probati i sam mislio da je to bolje za mene. Ja sam išao tri puta dnevno na WC. Ja sam si mislio kako je to dobro, Bit konstantno napuhnut, konstantno nešto varit. A danas, još što smo ranije pričali, puno puta se spomenuo efikasnost tijela. I da tijelo ne radi ništa slučajno i ništa bez veze. Danas gledam na izmet kao izmet. Čekaj, pa ako ja jedem ono što ja trebam jest, pa tijelo će manje toga izbacivat van jer nije višak i nije nepotrebno i nije loše pod navodnicima. Tako da, kad jedeš puno više mesa, mlijeka, jaja i ribe, izmet ti je manji, ful je kompaktan, <laughs> ne vjerujem da pričam, ali je. I nemaš problem sa so stolicom jer je, jer je kolesterol taj koji ti sve podmazuje. Apropo ljudi koji ne mogu probavljati masne, imaju proljev jer ne prolaze masne, masne kiseline probavljene. Isto tako ti to ti odrađuje funkciju podmazivanja na toj nekoj S kojima razine. se ti problemima u početku možda prilagodbe a možda i sad ih imaš, pa bih htio samo napomenuti. Koji su problemi u takvom obliku prehrane? Ili što ti je na početku bilo čudno, ajmo reći, drugačije, ja sam se spomenuo to sa stolicom. Da. da li postoji još nešto što bi ljudi, ako se odluče na takav vid prehrane, mogu očekivati? I to su oni tipični keto problemi, isti su. Taj keto flu je prvi, on nije zbog mesa mlijeka i ribe, nego zato jer radiš opet ono stanično transfer iz benzina u dizel priča. I tu ćeš imat prvu i osnovnu stvar koju ljudi pogriješe, je ne konzumiraju dovoljno soli. Znači, htio ići na ovu full mesnu moju priču, moju karnivor priču ili na ketozu, mi bježimo od soli, ja isto, jer mislimo da nam diže krvni tlak. Okej, okay, ali meni sad, I sad... dalje nije jasno. Ja, sorry što te prekrije, kako neko ko unosi dosta mesa, na. Može ne unositi dovoljno soli, pa ona... Dječ dovoljno je ključna. Znači, za standardnu prehranu, količina koju ćeš ti soli trebat je manja nego količina soli koju ćeš trebati u ketozi ili u mesnoj prehrani. Mm. Zašto? Zato jer, kad ti jedeš ugljikohidrate, znači, ajmo prvo me pratiti, I, ako nije jasno, inzistiraj da ovo dobro objasnim Znači, jedeš ugljikohidrate, dižeš krvni šećer, lučiš inzulin. Inzulin ima jako puno djelovanja u tijelu. Jedno od njih je da utječe na angiotensin os, odnosno na bubrege. Angiotensin? Da. da, da, da Žao mi je svih koji samo koji lude je, ja ne znam hrvatske riječi. Znači imaš uh, angiotensin renin os, to je os koja regulira krvni tlak. Uh, inzulin kroz tu os utječe na nadbubrežnu žljezdu koja luči svoje hormone koje opet reguliraju krvni tlak. Dok god ti imaš povišen inzulin u tijelu, ti tehnički govoriš svojim bubrezima da zadržavaju vodu u tijelu i da zadržavaju samim time elektrolite u tijelu. Zato li imaš više vode elektrolita u tijelu, tvoj volumen krvi je veći i ti možeš imati viši krvni tlak. Ili s druge strane, taj angiotensin, angiotenzin, renin, i to sad izlazi iz svoje domene full van, ali ima veze sa konstrikcijom i širenjem krvnih žila, na koji isto način utječeš na krvni tlak. Ti kad spustiš inzulin, odnosno više ne ideš u više nema krvni šećera, više nema potrebe za konstantnim pumpanjem inzulina, on više ne djeluje kao antagonist tih hormona nadležne žljezde i ti signaliziraš efektivno bubrezima da luče vodu van. Lučiš višak intracelularne ekstracelularne vode van, li, ev, vučeš van inflamaciju iz probavnog trakta, koja je isto vezana za vodu, jer inflamacija uvijek navlači vodu na sebe, i to je ono što ljudi kažu u prelaskom u ketozu, da su se ispuhali. To je taj efekt. Međutim, sa izlaskom te vode van, tijelo izbacuje i elektrolite. A elektroliti su struja tijela, znači natri, kali, magnezij, doslovce sol. Vodiči e, elektronskih impulsa u tijelu. Tako je, ev, još bolje, tako je. I znači ako ti prelaziš u ketozu, a ne adresiraš gubitak elektrolita koji će se neminovno desiti i ne, kom, ne kompenziraš za njih, nego ostaviš isti unos soli, ćeš biti u minusu. I to se na praktičnoj razini za ljude manifestira kao taj ketoletargija, odnosno vrtoglavica, slabina, malaksalost i slično. I ako pogledaš simptome toga, to su isti simptomi koje ima i sportaš kad nije full pripremljen za tekmu sport kojim se bavi i onda mu daš izotonik da se dobije, što su elektroliti koji imaš u soli. Tako da prva greška i najčešća greška koju ljudi rade, ja ju nisam osobno napravio jer sam bio pripremljen, ali znam da masa ljudi napravi, je pod cijeni sol. Ja do te granice da evo ovaj i danas prstohvat soli sam stavio u čašu vode od pola litre i Pijem sa soli. Meni je to bilo ludo, čekaj, pa rekao, pijem vodu da se hidriram, a ne dehidriram ali ne funkcionira zapravo da bi tijelo. bi tijelo, zadržalo vodu, potrebna je sol, je tako? E, e, Isto tako, A. dijelom ugljikohidrati, tako, na sebe vežu vodu? Glikogen, tako, tako je. Tako. Glikogen ti je 3 grama, 3 grama vode 1 gram glukoze, tehnički. Tako da, greš, ljudima koji idu na ketozu ili ne, nećete imati nikakvu ketogripu ako super kompenzirate sol do te granice da si solite vodu ako osjetite neku slabinu. I to će proći dok se tijelo rebalansira. Drugi, drugi minus koji ljudi mogu osjetiti je uh, uh, spomenuli smo uh, proljev, zato je njihova žuč nije u stanju tolerirati tako velike količine masti odjednom. Ili tri uh, zatvor koji ja, koliko razumijem, je više vezan sa mikrobiotom u crjevnoj flori koja na jedan put odumire jer više nema pristup vlaknima i ugljikohidratima tako dakle, da će ti se taj, taj, odumiranje tih bakterija koje ovise o u zamjenu za ove koje ovise o mastima, mora desiti, koji kod nekih ljudi uzrokuje konstipaciju, to je probiotik, bilo koji super rješenje, jer on potencira širenje tih istih bakterija u tijelu. I iskreno, ja fakat ostajem otvoren biti za sve ovo krivu i zato najbolje što mogu je biti hodajući primjer, nek ljudi nađe svoje srednje rješenje, ali ja fakat ne znam nijan minus svega ovog fiziološki i zdravstveno. Ja mogu naći sto minusa praktičnih, društvenih i restriktivnih. Ovo je jako čudno, jako restriktivno i jako limitirajuće za ovaj tip našeg modernog života. A onda isto tako moj apel ljudima, ovaj naš moderni život nas je doveo do toga da Evo stoji neki lik Marko i priča tu o nekoj ketozi, ima tisuću Marka koji pričaju o veganstvu, paralelno ima tisuću Matea koji pričaju o longevity i ne znam svemu. Mi nikad nismo bili bolesniji i mi nikad nismo imali više metaboličkih problema. A ova prehrana elegantno rješava sve i onda je slučaj završiš u ketozi. Nevjerojatno mi je clean rješenje, ono elegantno. Uvijek se sjetim Einsteina, daleko od tog da se ja uspoređen s Einsteinom, ali kada on kaže ako nešto znaš objasniti čovjeku djetetu od četiri godine i sam to razumiješ i ovo je tolko elegantno i tolko callback u prahistoriju gdje smo bili zdraviji, nismo imali ide, kak znamo da smo bili, zato gledamo sva plemena koja trenutno žive takav stil života nemaju karies, nemaju nikakve probleme koje mi imamo nemaju nikakve žilne probleme, krvne tlakove ništa, u miru od toga što ih neka životinja napadne ili ih otruje tako da imaju manju životnu dobu od nas u modernom svijetu A, ali i, i tu bi ja isto stavio odmah da ljudi znaju znači ti, ta plemena i ljudi prije da. nisu živjeli ništa kraće, gotovo ja bih rekao da nisu da im životni vijek to jest, potencijal za njihov životni vijek nije bio ništa manji nego okay. što je nama danas. Nego, generalno gledajući su umirali puno mlađi od nekih stvari koje mi danas, za koje mi danas imamo rješenje znači mm. mi danas imamo sigurnost da nas neće napast lav da nas neće napast, napast jer živimo negdje jel? zmija za koje opet imamo rekao neko... jeste prvo otrova Ili nećemo uvoda. nećemo od no. od posjekotine od čega Tako su ljudi prije stvarno umirali od infekcije radi znamo imamo rješenja za te neke stvari da. ali i prije se dešavalo da su ljudi doživjeli duboku starost u vidu 90 da. plus godina Mm -hmm. Znači i potencijal se nije ništa Proširio, odnosno povećao danas Samo što mi danas imamo puno Više takvih ljudi jer su Puno sigurniji životni vijek imali da. I puno su bolja rješenja imali Za neke mizerne danas situacije da. To što je obična posjekotina e, ja, Jako živimo u razgovoru moram, moram reći, e, e, pitao sam je pitanja Koja su mi puno draža nego koliko grama ugljikohidrata i smijem li salatu. Zovo, ovo su važnija pitanja po meni i, i dao, bi, uh, dao bi jednu perspektivu ako mogu. Da uh, možda više za tebe, ali za sve ljude ko kojima će rezonirati. Kak ja to gledam? Um, Spomenu, vidim da ti je fizika bliska, odnosno kužiš, kužiš, barem te osnove. Ja to uvijek volim i ljudima reći, mi smo isto samo hrpa hodajuće materije. Ni u jednoj, ti nisi ni u jednoj svojoj stanici. Ti zapravo nisi ni za ovih očiju. Nešto se desi u našem tijelu da te stanice sve funkcioniraju na signalizaciju koju si spomenuo i ti se rodiš ili šta god se već desi. I mi smo tu da konvertiramo tu materiju. Recimo ti ja ovdje sjedimo, zato imamo tvoj predivni ovaj stol i ova predivna četiri zida i ovu toplinu da nam nije zima ili vani snijeg. Znači, mi smo vrsta koja je u stanju konvertirat materiju oko sebe sebi u korist. Mi smo prva vrsta koja prilagođava okoliš sebi, a ne sebe okolišu. I to nam je omogućilo da si damo puno slobodnog vremena i radi toga imamo mogućnost rješavati duge, puno bitnije probleme nego šta ću jest sad u narednih 25 minuta. Ali nam je to i dalo s druge strane puno prostora da zastranimo od neupitnog procesa evolucije koji izgleda veći od nas i kad stavim se, kad probam biti takozvani first principles, to je načelo inženjeringa gdje stavljaš na proste faktore, bez ikakvog suda o bilo čemu, samo gledaš flow stvari, moj first principle do koji se ja dovedem je da ako smo mi samo konverzija materije, zašto da ja jedem ovaj bor i probam naba, napraviti od, svog, od tog bora svoja prsa u teretani, ako mogu pojesti pileća prsa, koja su literali prsa koja ja trebam. Ne mora biti prsa, ali je materija od koje sam sastavljen. Ako sam ja od čelika, zašto ne unositi čelik, nego nositi neki prekursor čelika koji moje tijelo mora pretvarati u čelik, a svaka pretvorba materije iz ovog onaj oblik, odnosno energije, je uvijek sa nekim nedostatkom. Ti kad upališ svjetlo, koristiš, sad ću reći pet jedinica struje, ali stvoriš tri jedinice svjetla i dve jedinice toplina. Nikad nije pet za pet. I zašto, zašto trošiti sve te konverzije, pritom ostajati u nekom nutritivnom deficitu, potencijalnom, ako mogu samo dati svojem tijelu ono što moje tijelo je, o, o, ova hrpa mesa koja trenutno sjedi tu, zašto je ne dati samo hrpu tog mesa? I to je sad opet vraćate I na početak one naše ja. priče o kojoj smo mi pričali da kalorije, unutra kalorije van ne moraju nužno biti <laughs> prava jednadžba po, po kojoj, mi, da. to jest, po kojoj mi funkcioniramo. To sam jer, s, jer, ljudi, kao što si ti rekao, znači ovaj bor može imati 200 kalorija, ali mi ćemo od njega iskoristiti ne znam. 80. Ja ne znam. Ne znam. Ja ne znam koja jednadžba može. I to je to ono što sam s menom Hanselmansom pričao to je zatvorena grupa. Nije, ne mogu zastupati njegovo mišljenje, javni sud, ne, ne, pada mi na pamet. Ali upravo to, znači, mi trenutno cijelu tu kalorijsku jednadžbu balansiramo na par znanstvenih radova, ima više metodi. Ja osobno prakticiram catch kardolovu formulu, ali sam isto tako svjestan tih razlika, jer sam ja po toj formuli i svoje tijelo manipulirao sedam godina prije nego što sam se bacio u ketozu. I znam da kad sam se bacio u ketozu sam jeo jednaku količinu kalorija Mateo, ja sam izgubio šest kila jednako. Po onome što znači, sam, ja, samo sam nastavio. Znači, zamijenio sam uh, karb za više mesa, ali sam nastavio i prijavljivati u moj my fitness spell, sve isto. I tad sam ja skužio ok, nešto ne štima. Odnosno, ne da nešto ne štima, nego ja, ja propuštam dio jednadžbe. I onda sam skužio, kad pojedem jako puno proteina, za kuham tadašnja cura, ova ista sa Hashimoto, me je govorila da sam pečica. Dođeš uz mene i griješ uz mene. Jer ja kad pojedem puno energije, koja je u ovom slučaju protein, koje tijelo ne treba iznad određene granice koju fitness ekipa jako dobro zagovara, to je tijelo će pretvarati u toplinu. Šta je toplina? Najniži oblik energije, drugi zakon termo navike, entropija. I meni je to tako razvalilo mozak i ostajem otvoren biti da sam full krivu za sve. Ali iskreno, najljepših tri godine za biti u krivu. Jer se sjećam svojih sedam prije. I sjećam se hodajući s visokim krvnim tlakom, sa svojim six-packom po plaži i misleći da sam zdrav. I ne želim to nikom. Ne želim to nikom. Ne želim ljude da misle da je zdravlje jednako mišići i steroidi ili lijepi kutevi slikanja i da se opterećuju sa tim stvarima ako je sve tako više jednostavno. Ne moraš biti u fitness, zato ja više radim s ljudima za hranu, nego uopće govorim da sam fitness lik. I da pa će kažem klijentima, pre, predložim ih drugim trenerima, Žinić, Mišo Provčin je cool. Znači ljudi koji im tako mogu pomoći puno bolje od mene. Znači, fokusiraj se na hranu i bit ćeš faka dobar. Evo, sam si spomenuo pleme u nekoj Africi koje, ako imaš četiri zida i ako je sve dobro, živit ćeš duže nego što bi inače. Ako ništa, živit ćeš, a ne trajat. Da ne, da ne mi da muženima... smo sad ovdje u ovom razgovoru otvorili hrpu, hrpu, hrpu tema što kontroverznih što ono manje kontroverznih pokušali smo objasniti nekakve fiziološke procese u organizmu za koje tvrde svi i oni calories in, calories out mm. i svi ovi drugi na drugom kraju ekstrema uh, se slažu oko brojnih stvari koje smo mi ovdje spomenuli uh, ti si nam ispričao svoju priču, svoj vid priče. Ja i dalje pozivam sve ljude da kažu svoje mišljenje no. i da ne idu sa negativnim stavom prema ovome, u smislu kao šta ti pričaš, to nije istina, ovo ono. Treba samo biti otvoren. Ako misliš drugačije, iznesi svoju stranu priče, Pokušaj me uvjeriti, Pokušaj promijeriti moju percepciju, odnosno tvoju percepciju. Mislim, ne kažem da se slažem u potpunosti za no, sve no. što ti kažeš, ali... Uh, samo da ljudi ne idu sa toliko negativnim stavom no. i zato ću ti sad dati još jednom priliku da kažeš svoje nekako završno mišljenje mm. u ovom našem razgovoru o svemu što smo mi ovdje iznijeli kao nekakvu svojevrsnu poruku za sve one koji su otvorenog uma ostali do samog kraja ovog razgovora ja sam samo hrpa mesa, u ovom slučaju funkcija moja je biti usta za informacije. Svi koji su dovoljno otvoreni i doslušali su do sad, su dovoljno otvoreni da dalje se educiraju sami. Ja sam se educirao iz smjera znanosti jer sam mislio da je to najbolje što imamo. Vrlo brzo skužio da imamo i te limite. Da sam se okrenuo evoluciji i tome što mi je dosljedno kroz našu povijest. I pokušavam to dvoje spajati. Ono što ja radim, ne kažem da svi drugi moraju takvom ekstremu, ali pokušavam sa svojom pričom pokazati da ekstrem nije tak ekstreman. Možda je naš stil života zapravo ekstreman od onog što bi mi trebali raditi. Um, ako je na praktičnoj razini sve ljude molim da jedu više crvenog mesa, neovisno bili u ketozi, neke ketozi, high carb, low carb, ovom onom, za svu moju fitness ekipu ih bih volio da propitkuju što je riječ kalorija i od dolazi i kako se ona transferira u ljudski otvoreni sustav i da me isprave ako sam bio u krivu. Svim nutricionistima bih uh, rekao, da li mogu, pitao bih da li mogu zamisliti piramidu prehrane koja je malo okrenuta od onog što su oni vidjeli, da li vide benefite pogleda drugačije na stvari. I to bi možda bilo to. Ak, ono. Ja ostajem biti otvoren da sam u krivu, a ja sjedim ovdje kao neko ko želi imat prave odgovore, a ne biti u pravu ako se snima u tom trenutku, to je razlog zašto nisi mogao naći moje prezim, ja uopće nisam bitan tu, uopće nisam bitan. Bitni su ljudi koji se osjećaju bolje radi ovoga i ne znaju zašto, ali se osjećaju bolje. I za nekog ko ne, uopće ne ulazi u cijelu priču hrane, prehrane, kalorija, brojanja, nebrojanja. ako, ak se držiš, ako si ti meso i jedeš meso, ja mislim da si napravio 80% priča. Marko, no. hvala ti. Te.